Evo još jednom dobar dan. Dobrodošli na webinar Hands-on aktivnosti za mlade putem digitalnih platformi. Webinar organizira pedagoški odjel Muzeja za umjetnost i obrt u Zagrebu u sklopu Erasmus Plus projekta The Glamours, koji je započeo 2021. i traje do 2023. Ja sam Iva Novak, viša kustosica pedagoginja, voditeljica pedagoškog odjela i član projektnog tima The Glamours. Lijep pozdrav svima još jednom i hvala na prijavi. Veseli nas što imamo tako puno sudionika, evo trenutno 42. Napominjem da se webinar snima i da će kroz neko vrijeme naravno biti dostupan. Nadamo se da će vam biti zanimljiv i koristan. S veseljem predstavljam današnjeg moderatora, doktor znanosti Danko Dujmović, profesor povijesti umjetnosti i povijesti, docent na Filozofskom fakultetu u Rijeci na odsjeku za povijest umjetnosti. Danko je inače, za one koji možda ne znaju, prije 10 godina radio u Muzeju za umjetnost i obrt kao muzejski pedagog i nama je uvijek jako drago s njim surađivati. Danko, hvala ti naravno što si prihvatio naš poziv. I evo, ja bih sada riječ prepustila kolegici Vedrani Ceranji, kustosici MUO i članici projektnog tima The Glamours. Ona će vam ukratko predstaviti projekt. Dobar dan svima, dobrodošli na današnji webinar. Dakle, ja sam Vedrana, zahvaljujem kolegici Ivi na predstavljanju. Ukratko ću vam predstaviti ovaj projekt. Dakle, samo trenutak da pokrenem prezentaciju. Evo, ne znam da li svi vidimo ekran. Vidimo. Dobro, evo, hvala na povratnoj informaciji. Dakle, radi se o projektu koji financira EU i čiji je cilj podržati galerije, knjižnice, arhive i muzeje. Kroz angažman mladih tijekom krize izazvane COVID-19, koja je uzela danak u sektorima svih ljudskih aktivnosti, uključujući europski kulturni i kreativni sektor. Nazivi galerije, knjižnice, arhivi i muzeji izvorno na engleskom jeziku čine akronim GLAM, koji je zapravo sastavni dio naziva i naslova projekta. Većina GLAM-ova bila je nespremna u suočavanju s posljedicama pandemije, uključujući iznenadni gubitak prihoda i niske stope zaposlenosti, kao i narušavanje odnosa s publikom. Mnogo mladih je na daljinu pratilo digitalne aktivnosti koje su organizirali mnogi glemovi, pokušavajući ih podržati i pokazati svoju solidarnost kulturnim i kreativnim sektorima. Dakle, tu vidimo da će ovaj projekt kroz svoje aktivnosti, od kojih je jedna i ovaj današnji webinar, te kroz otvorene obrazovne resurse ponuditi savjete i mogućnosti obuke za podršku glemovima u njihovoj digitalnoj transformaciji kroz sudjelovanje mladih. To će omogućiti glem institucijama da pažljivo osmisle digitalno poboljšane aktivnosti prilagođene mladoj publici. Ovaj projekt obuhvaća mnogo različitih sudionika, kao prvo spomenute galerije, knjižnice, arhive, muzeje, ali i općenito kulturni i kreativni sektor. Također, cilj projekta je uključiti organizacije mladih i mlade osobe, potičući i prihvaćajući sve oblike sudjelovanja mladih, i to kroz kulturne udruge mladih, mlade umjetnike, skupine mladih aktivista za društvene promjene, mlade pojedince koji ne pripadaju skupini ili zajednici, a žele biti dijelom koordiniranog djelovanja prema ojačavanju europskog identiteta. Projektni konzorci sastavljen je od 5 partnera. Dakle, vidimo logotipe naših projektnih partnera na čelu sa koordinatorima koji su Ciprsko sveučilište za tehnologiju, zatim nevladina organizacija koja se obraća zajednicama mladih, odnosno Citizens in Power, pa malo i srednje poduzetništvo na otvorenom i socijalnom učenju Web to Learn i potom Pan-Evropska mreža kulturnih organizacija Micro Culture Association. I na kraju, evo, naš muzej lijepih i primijenjenih umjetnosti i dizajna, odnosno
Muzej za umjetnost i obrt. Daljnju riječ prepuštam svojoj kolegici Marti. Evo, Marta, izvoli. Bog svima. Evo da ja nešto kažem. Evo, kolegice su sada vas uvele u ovu našu zapravo tematiku s kojom ćemo se mi danas baviti. Sigurna sam zapravo da su se svi našli u istoj situaciji u kojoj smo se mi našli pri zapravo početku ove pandemije. Pa ćemo ići dalje sa... Znači, našli smo se u jednoj situaciji gdje smo zapravo izgubili kontakt sa publikom, odnosno nekakav direktni kontakt, i svi smo morali zapravo uvesti nekakav novi pristup i nekakva nova promišljanja, znači u toj potrebi nekakve komunikacije i održavanja ove komunikacije sa publikom. I tu se zapravo svi po prvi put srećemo sa tim nekakvim novim potrebama komunikacije, odnosno virtualnog pristupa publici naspram tog nekakvog direktnog. I tu naravno dolazi u našem edukacijskom odjelu, kao i u odjelu, znači, komunikacija, odnosno PR-a i marketinga, do novih promišljanja. Kao što sam rekla, sigurna sam da su se svi našli zapravo u jednoj potpuno novo nastaloj situaciji, gdje smo se svi nekako morali skupiti i promisliti nove načine kako ćemo iskomunicirati i taj naš fundus na nekakav zanimljiv i edukativan način naspram i mlade publike i ostalih ljudi u toj nemogućnosti dolaska u muzej. Tako da smo mi zapravo zajedno sa odjelom marketinga i PR-a napravili nekakav strateški plan kako bismo djelovali na van prema publici, i tu se susrećemo sa brojnim novim izazovima u toj novoj potrebi za komunikacijom, gdje su nam naravno bila potrebna i tehnička i informatička znanja koja do tada nisu bila, i vještine koja do tada možda nisu toliko bila potrebna u samom našem poslu. To smo već, mislim, zapravo masu puta ispominjali na ovim našim skupovima, kako smo svi postali ne samo muzejski pedagozi, nego smo se svi našli u situaciji da moramo postati i IT stručnjaci, jer u nemogućnosti zapravo nekakvih financijskih sredstava i svega, svi smo počeli raditi sve i zapravo dobili još jedan dodatni obujam posla koji do tada nismo imali. Tako da smo morali vidjeti s onim što već imamo. Mi smo recimo imali iz nekakvih naših prijašnjih projekata, ovdje recimo možete vidjeti sa Google Cultural Institute-om smo imali u tom velikom međunarodnom projektu, smo dobili zapravo virtualni razgled stalnog postava, što nam je bio veliki plus u svemu tome, jer naravno neki muzeji nisu imali čak ni to, tako da smo recimo u tim našim zadacima koje smo mi osmislili, jednom tjedno smo često znali i koristiti sam taj virtualni razgled stalnog postava kako bi ljudi zapravo dobili opći dojam izgleda muzeja bez da mogu direktno prići muzeju. I imamo također i tu digitaliziranu baštinu koja je također nastala iz prijašnjih projekata Atena Plus, Partaž Plus, Indigo, digitalni muzejski zapravo repozitori, gdje su predstavljeni muzejski predmeti sa nekakvim sirovim podacima koji bi samim laicima zapravo bili nezanimljivi bez da se na zanimljiv način, edukativan i zabavan način prikažu i zapravo nekako približe publici. Tako da smo mi iskoristili taj sadržaj i pokušali zapravo predstaviti na neki način publici. I tako smo, između ostalog, na našoj službenoj mrežnoj web stranici smo oformili pod izbornik online radionica, to možete vidjeti tu dolje, gdje smo onda, znači, jednom tjedno stavljali nekakve kreativne zadatke koje bi bili povezani sa, imali smo teme mjeseca, koje bi mogle biti vezane ili uz naše zbirke, ili su bile vezane uz nekakvu temu mjeseca u kojoj smo se naravno mi međusobno dogovorili, i bili su vezani, znači, uz naš fundus i naše predmete, pa smo preko društvenih mreža
zapravo prikazivali, odnosno pokazivali te naše zadatke na nekakav interaktivan i zanimljiv način, najviše zapravo je bio predviđen za mlade. Evo, ovo je, kad smo se našli u tom jednom, u toj jednoj nezavidnoj poziciji, ovo je bio baš, recimo, prvi zadatak koji smo postavili online, pa sam evo htjela to podijeliti sa vama. Mislim, dosta smo svi od tada, ja mislim, i napredovali i nekako su ideje zapravo krenulo u svim smjerovima s obzirom na ono kako je to bilo na samom početku kad smo se našli u toj situaciji. Evo i tu imamo teme mjeseca, znači sa predmetima iz fundusa, i kao što sam rekla, na nekakav zanimljivi način smo zapravo pokušali djeci, odnosno mladima, približiti naš fundus te same mogućnosti da mogu to doći vidjeti u živo. I sad zapravo ono što vam želim reći, ovaj naša zapravo hands-on aktivnost 1, 2, 3 uhvaćenost, i to je inače vezano uz moment fotografiju, gdje smo mi u tom zadatku zapravo pokušali mlade navesti da nam pošalju svoje fotografije u nekakvom uhvaćenom trenutku i na taj način zapravo i objasnili samu sam taj pojam moment fotografije koji se može vezati uz naše zbirke i uz naš fundus i predmet, odnosno predmete fotografije u ovom slučaju koji se nalaze u našem fundusu. I to je zapravo online kreativni zadatak koji je uvršten među 15 najboljih institucionalnih praksi u konkurenciji od 92 prijavljena rada koji su objavljeni u studiji pod naslovom Prakse digitalno posredovanog angažmana mladih u Glemovima tijekom pandemije, čija autorica Katarina Zoro i Elisa Pellegrini u ovom našem projektu The Glamours, i povodom kojih zapravo mi održavamo ovaj webinar, koji su iz Web to Learna, i oni su naši partneri u kojima, dakle, mi kao Muzej za umjetnost i obrt. A sada ću prepustiti riječ našoj našoj voditeljici odjela da vam ona još kaže par završnih riječi. Ponovno mene. Pa imao si još. Aha. Evo, to su primjeri, jel? Da. Nastavljamo na toj radionici. Evo, dakle, kao što su moje kolegice rekle, jedan od projektnih zadataka je kroz otvorene obrazovne resurse ponuditi savjete i mogućnosti obuke za djelatnike GLEM institucija, odnosno na neki način podrška GLEM institucijama u njihovoj digitalnoj transformaciji kroz sudjelovanje mladih. I u tom smislu, u trenutno aktualnom radnom paketu, neću dakle, u trenutno aktualnom radnom paketu radimo na, odnosno razvijamo online tečajeve. Svaki partner svoj tečaj, dakle u konačnici će to biti 5 online tečaja, svaki u trajanju od 8 sati. Tečajevi su namijenjeni djelatnicima GLEM-a, GLEM-ova zapravo, i biti će dostupni početkom travnja. Ovdje možemo vidjeti i njihove naslove, dakle ne znam sad da li ima potrebe da ih ja čitam sve ili vam je jednostavnije da sami. U svakom slučaju o tečajevima drugih partnera, dakle ova prva 4, ćemo više toga moći dijeliti putem društvenih mreža u vidu jedne kratke brošure koja je trenutno upravo u pripremi. I dakle, svi će oni biti dostupni, moći ćete ih pogledati, pročitati, proći kroz tih puno sati materijala. I evo samo da vidimo još naš tečaj, dakle, izgradnja kapaciteta u muzejima, tehničke, organizacijske i strateške dimenzije angažmana mladih u Glamours rutinama, odnosno ovako jedan kraći naziv koji smo mi dali, Glams Inside Out, odnosno Glamovi iznutra na van. I zapravo sad samo za kraj bih vam još pokazala stranicu, službenu stranicu projekta koja izgleda ovako. Prevedena je na jezike svih projektnih partnera, pa tako možemo sad vidjeti kako ona izgleda
na hrvatskom. Ovdje nam se pojavljuju novosti, rezultati. Ovdje recimo u prvom paketu je ova studija koju su kolegice spomenule, prakse digitalno posredovanog angažmana mladih itd., koja se može već pročitati. A sada smo tu u ovom drugom radnom paketu u kojem dakle razvijamo ovih 5 online tečajeva. I za sami kraj bih vam samo još pokazala dva tizera za te... najave zapravo za te tečajeve. Evo, naravno, prvo ćemo pogledati naš. To je ovaj. Samo da se odvrti. Evo ga. Ali brejka. Ne znam zašto brejka. Malo nam nešto šteka, ne znam točno što. Da ga ispočetka možda da se... Da li ste? Ne, dobro. Evo, ide se. Dobro, it's okay, ono, pusti. Pa ništa, neću. Pusti sada. Da, ne, nažalost, evo, izgleda nam... Da, evo, ne znam, nažalost ništa, odustat ću jer, eto, možete ga sami pogledati na stranici od službene stranici projekta, slobodno, evo, stop sharing, tako da to je to od nas. Ja bih sada zamolila kolegu Danka da nam najavi izlagače. Hvala. Hvala, Iva. Evo, hvala svima trima, Marti, Vedrani, Ivi. Fantastičan trio iz MUA. MUA je jedan od muzeja koji predvodi. Evo, muzejskom pedagogu imamo pedagoški odjel sa čak troje zaposlenih. A uvijek je zanimljivo i hvala vam uopće na pozivu i na ovom okupljenju, na prilici da čujemo, vidimo i da se obrazujemo u konačnici u ovim nekakvim, hajde recimo, relativno novim područjima s kojima se suočavamo, odnosno vi u praksi više nego mi na fakultetu možda. Ja bih onda i najavio odmah sljedeću govornicu prema programu kako je najavljeno. Katarina Ivanišin-Kadu, muzejska savjetnica pedagoginja iz Tehničkog muzeja Nikola Tesla. Katarina će nam govoriti o programu, odnosno o iduće izlaganje pod naslovom TMNT online, odnosno Tehnički muzej Nikola Tesla online. Evo, Katarina, izvoli. Dobar dan, evo, nadam se da se dobro čujemo. Lijepi čujemo pozdrav se svima. Ispričavam se, samo ću još upozoriti da su me organizatorice i naše domaćice upozorile da moram strogo paziti na vrijeme od do 10 minuta maksimalno, inače gasimo mikrofon ljudima. A meni su dozvolilo 11, ali evo, zahvaljujem se i Danku i kolegicama iz MUA, ne samo na uvodnom i na pozivu na ovog projekta Glamers. Jedino, evo, ako budem imala problema sa video prezentacijom, onda ću zamoliti Ivu, Martu i Vedranu da pokrenu video koji sam im poslala. Evo sad ću... Magica Lana, isključite mikrofon. Share screen.
Pokušavam širati screen, ali ne radi, jel? Da, ne vidimo još. Ne znam zašto. Možda bi trebali dopustiti Iva Vedrana da podijeli screen. Ako se ili ga sad vidite? Jesmo. Evo, to je to, jel tako? A ne vidimo. Ne vidite. Ja barem ne vidim, ne znam za ostale. Ne vidi se. Ne vidi se. Sad ne. Ne, ni mi ne vidimo ništa. Možda da pokušaš Kate stop sharing pa ponovo šerati. Dobro, čekaj, žao mi je, evo. Ma sve okej. Okay. To je očekivano kod ovakve. To je još jedna minuta više. Ja se sad vidi. Je, to je to, jel tako? Vidi se, možeš. Sad ću samo još ovaj share sound, to će mi trebati poslije, evo ga. Prvotno je moja ideja bila neko uvodno predstaviti više online programa koji smo počeli razvijati do ožujka 2020. Zato je ovaj baš ne ovaj uzbudljivi naslov koji tako se neko na brzinu smislila. Imali smo dosta tih programa za različite skupine, uglavnom i međugeneracijske. Pa tako se mislimo nekako predstavljanje i konče muzejskih predmeta uz stjecanje neke jednostavne vještine tipa privremene tetovaže, ali onda sam se odlučila za dva programa koji su baš usmjerena na mlade. S tim da sam ja pod mlade neko stavila da su to tinejdžeri i naravno smatram da je to i neko malo neka starija skupina od toga. Ali naša je baš usmjerena na tinejdžere, ali ono što je svim tim, kao vjerojatno i svim vašim programima zajedničko, je da je to nisko budžetna produkcija muzeja, o tome su govorile i kolegice. I tako smo to, način na koji to objavljujemo, na koji dijelimo naše programe, Facebook profil, YouTube kanal, kao i dio programa putem učitavanja QR koda. Također ono što je zajedničko svim našim programima, osim ova dva koje ću predstaviti, je taj hands-on pristup, to je da se neko aktivno uključe sudionici koji su u nekim programima i su kreatori. Kroz dva sljedeća kratka videa predstavit ću programe TMNT TIN, kako živjeti znanost i inženjerstvo, i drugi program Tajna Nikole Tesle. Znači, sad ću vam pustiti kompilaciju nekoliko tih radionica TMNT TIN, cilj kojih je bio pridonijeti da se mladi ljudi zainteresiraju i dobiju direktan uvid u rad na područjima povezanim sa STEM-om. Pogotovo u to vrijeme korone, kad su prestali ići u školu, nisu se više družili, a tinejdžeri su nekako baš u razdoblju kad bi se trebali profesionalno orijentirati. U društvu tinejdžera već smo mogli to raditi po hibridnom modelu, znači uključiti jedan jako ograničeni broj tinejdžera. U društvu nekolicine njih posjećivali smo institucije, fakultete i vidjet ćete koje institucije, gdje su mladi imali priliku direktnog rada i razgovore sa stručnjacima sa spomenutih područja. Ne, ne, ne znam kako sad onda, možda mi je... Share sound. Mislim, mi vidimo još uvijek početak tvoje prezentacije. Da. Prvi slajd. A meni idu slajdovi, ali možete vi možda otvoriti moju prezentaciju koju sam vam poslala? E, može. Pa odmah stavite na ovaj slajd gdje je video. Sharing screen staviti, da bi mi mogli ovaj... Stop share, evo. Da. Dobro. A jeste čuli sve što sam govorila, jeste va? Nadam. Je, jesno. Dobro.
Možete ovo ostaviti za poslije, možda ako je sad. Evo samo malo. Ja mogu prepričati, u međuvremenu vidjet ćete, posjećivali smo fakultete kao što je FER, fakultet geodezije, Institut Ruđer Bošković. Evo ga. Ide. Moram ići share screen. Evo ga, samo malo, sad ćemo mi podijeliti. Tako, sekundu. Evo ga. I sad možete ovo na 4. Evo, kako se ovo? Jedino što se vidi cijela prezentacija sa strane, ali nema veze sad. I zvuk se ne čuje, meni barem. Da li se čuje? Ja ne. Čuje samo malo. Nija isto ne čuje se, nema zvuka. Aha, samo malo. Evo ga. Samo malo. Ja ću vas za početak nešto pitati prije nego što krenemo. Iva, vas mogu zamoliti da prekinete jer se ne vidi ništa. Ništa, neću sad, onda ću samo prepričati. Uglavnom, nažalost, ne vidi se, možemo poslati poslije link. Mi smo bili testirali sve ranije i sve radilo, ne znam zašto je sad to ovako, ali cilj programa je bio posjetiti neke institucije s tinejdžerima da oni mogu steći neki dojam, pitati direktno pitanja kako je to biti znanstvenik. Evo, stvarno mi je žao da nećete imati priliku. Posjetili smo fakultet elektrotehnike tehnike i računarstva, da je stvarno cool biti ferovac. Isto tako smo bili na fakultetu geodezije, jel me čujete? Čujete? Na fakultetu geodezije koji nije toliko možda poznat djeci, a evo oni su bili strašno aktivni i pridonijeli nakon potresa, direktno nakon potresa su geodezije pokrenula razne aplikacije s kojima su doprinijeli boljitku života ljudi u potresu pogođenim područjima. Imali smo uvid u 3D skeniranje, 3D pravljenje modela arhitektonske baštine, tako da evo, to je bilo neko jako lijepo, snimanje s dronom i slično. Zatim smo bili u Botaničkom vrtu Prirodoslovnog matematičkog fakulteta. Isto tako, evo, djeca su mogla postaviti različita pitanja i možda se odlučiti da, za studij biologije. I još smo posjetili Institut Ruđer Bošković, što mi je jako žao da ne možete vidjeti, i u društvu vrlo inspirativnih znanstvenika proveli vrijeme tamo. Tako da to je neki program. Međutim, dostupan je online i mislim da može biti koristan prilikom profesionalnog usmjeravanja, ne samo za djecu, već i roditeljima da pomognu djeci u nekom odabiru ili sa savjetom. Kako je naš muzej povezan s tim, mislim, i nama jest u principu cilj da populariziramo prirodne i tehničke znanosti.
I na kraju želimo organizirati jedan okrugli stol s tim znanstvenicima i mladima kad budu sad evo konačno povoljnija epidemiološka situacija kod nas u muzeju. Tako da ne bi bilo nekih problema, pa ću ga isto ovako možda prepričati. To je možda najbolje, je li? Pitam Vedranu, Ivu, Martu. Da, ne, pa ne znam, probaj, možemo probati pa ćemo vidjeti. Mogu probati, ali evo ne želim gubiti vrijeme svima. Evo još ću jedan put vidjeti, to bi bilo samo malo. Da, nama je žao, posebno jer smo išli isprobavati prije i sve funkcije. Da, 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 ne, meni on sad još stao na ovom, da vidimo. Jel se čuje išta, vidi, ne. Čuje ali ne vidimo film. E ništa onda, nema, ne znam zašto je to. Da pođeš koriti baš na to, pa kad ideš šerat. Prije nego pokreneš film. Evo, pita Dunja, da li postoji neko drugo mjesto gdje mogu pogledati? Pa postoji na YouTube, može se ići na muzijski YouTube za ovaj konkretno film. Da pošaljemo link na chat. To ćemo poslati, ne možemo sad neću onda... Da, dobro, dobro. Dobro, sad neko ovo bude ovako, uglavnom to je program koji je nastao u suradnji s muzejskom knjižnicom i kolegicom koja vodi našu knjižnicu i čini mi se neko baš da je bio prikladan za ovo jer su sudjelovali opet tinejdžeri, a GLAMS stoji za Galleries, Libraries, Archives and Museums, a ovo je neka unutar muzejska suradnja pedagoškog odjela i muzejske knjižnice. Sudjelovali su također jedna profesorica koja je inače i dramska pedagoginja i njezini polaznici dramske skupine. Originalni scenarij za film Krste Papića, Tajna Nikole Tesle. Pa smo tako, djeca su radila u parovima, svaki dobio dio scenarija i onda su čitali. Stvarno mi je žao, poslat ću vam poslije taj YouTube link jer su korišteni prekrasne ilustracije Manuela Šumberca u tom i djeca su baš ono super, bila to neka sukreacija s njima. Eto, i vjerujem da smo neko soba dva programa, nadam se da ćemo nekoga inspirirati na bavljenje ovim nekim područjem koje promovira i na binarnim stvarima, kakav je primjer i ovaj suradnje. Evo ovako, sa dramskom skupinom. Pokušat neku. Pardon, Katarina, evo imamo u chatu jedan prijedlog. Kaže da kolege iz IT-a su predložili, pošto je loša zapravo veza, da možda oni koji nemaju ili ne moraju biti live na videu sa slikom da se skinu, da će možda onda sve biti protočnije, jer ne šteka samo video iz prezentacije, nego i ton. Aha. Dobro. Pa sad ako... Evo, studionice su se uključili videom, a ne trebaju biti uključeni videom, samo evo, molimo da se isključite sliku. Eto. Ja ću sad vas, možda... ja mislim da možda... Sa tobom, ti slobodno, da. Oprosti na digresiji. Da. Dobro, ja sam sad gotova, sam jedino sad ta dva videa koja su ostala u zraku, ali ne bih se htjela zadržavati svih zbog toga. Da, evo, zaista nam je žao da je došlo do tehničkih teškoća, ali zaočekivati je kod ovakvih situacija kada nas je puno i kad smo osuđeni. Eventualno mogu podijeliti YouTube link u međuvremenu vama na mail, pa na kraju srede ako bude, eto ga. Ti bude slobodno kad budeš u prilici slobodno. Hvala na pažnji. Evo, hvala ti Katarina, ovo je bila demonstracija s kojim se izazovima inače suočavamo. Kada krenemo ili kad krećemo ili kada smo kretali u ovoga online programe, odnosno prenošenje. Dakle, ponovimo prijedlog kolegice Zrilić da se isključe kamere ako ne moraju biti uključene dok traju prezentacije, odnosno dok neko šera screen. A prijedlog je možda evo i Ivi, Marti i Vedrani, ako možete poslati materijal možda nakon
na mail sudionicima koji su se prijavili zajedno sa linkovima, da sad ne bude u četu, nego da bude dostupno trajno kolegicama i kolegama. Ok, možemo nastaviti dalje. Prema programu na redu nam je kolegica Jelena Roboz, viša kustosica pedagoginja iz Hrvatskog povijesnog muzeja, koja će održati izlaganje ili prezentirati svoj rad pod naslovom Rad s posjetiteljima u izvanrednim okolnostima. Primjeri iz prakse iz Hrvatskog povijesnog muzeja. Je li Jelena tu? Nadam se da me čujete i vidite. Čujemo i vidimo. Evo, pozdrav. Znači, ja imam sada prijedlog, s obzirom da moja prezentacija nije nužna da bih vam dočarala o čemu se zapravo radi. Možemo pokušati s njom, ali ako nešto zašteka, budući da nemam videe, možda ću vam onda samo pričati. Evo, pa ja ću pokušati vam onda šerati screen, vi mi onda samo recite da li je to uspješno. Da li vidite? Ne vidi se još. Ne vidimo ništa. Ništa ne vidite, evo. Je li ti otvorena prezentacija, Jelena? Je. Evo sad ću samo sekunda. Jel sad vidite? Kreće. Uh-huh. Vidimo. Okay. Možeš je proširiti. Evo ga, super. U redu. Znači, samo da idem da li mogu na druge slajdove. Može. Ok. Evo, sekunda jedna. Evo. Znači, što se tiče moje prezentacije, odnosno mojeg predstavljanja, nažalost ono je vezano sa situacijom u kojoj se nalazi Hrvatski povijesni muzej od ožujka 2020. kao i mnogi zagrebački zapravo muzeji i muzeji diljem Hrvatske koji su pogođeni ne samo korona epidemijom, odnosno, jel me čujete? Čujemo te. Hvala. Dakle, ne samo epidemijom, nego i potresom. Nama je zapravo potres puno veći problem, budući da zbog teškog oštećenja muzejske palače, muzej je praktički do daljnjega trajno zatvoren za javnost i mi smo uspjeli svoju planiranu izlagačku djelatnost zapravo nastaviti zahvaljujući međumuzejskoj suradnji, odnosno gostima, u drugim zagrebačkim institucijama kojima se ovim putem zaista zahvaljujemo, ali ne samo izložbenu, nego djelomično i edukacijsku djelatnost koja nam je također do daljnjega onemogućena u našem vlastitom prostoru, nažalost, dakle trajno do daljnjega. Zahvaljujući upravo toj suradnji ostvarili smo više dakle, izložbenih djelatnosti, primjerice u galeriji Klovićevi dvori, u dakle, Hrvatskom državnom arhivu, u Etnografskom muzeju u Zagrebu, dakle i druge, a također u sklopu različitih akcija i međumuzejskih akcija ili manifestacija. Dakle, uspjeli smo na kraće ili na duže vrijeme ostvariti nekoliko edukacijskih programa, odnosno ostvariti rad sa posjetiteljima uživo. No, to je nama zapravo, dakle, rad u gostima nam je tek privremeno rješenje. U stvarnosti smo zaista u velikim problemima, budući da smo ostali bez vlastitog prostora. To je onako bilo samo ukratko jedan uvod. Ono što vam želim također dakle, predstaviti danas, jedan poseban projekt koji smo ostvarili sa osnovnim školama diljem Hrvatske, ali prije toga bih vam ukratko predstavila, znači kad govorimo o edukaciji i radu s mladim posjetiteljima, ovim izvanrednim okolnostima, valja navesti da, barem za naš muzej, naša dugogodišnja, zaista čak i više desetljetna suradnja sa određenim školama i nastavnicima, onemogućena je ovim zatvaranjem naše institucije i razvoj događaja je izuzetno otežana, tako da pokušavamo naći nova rješenja. Međutim, upravo u skladu sa tim, u već u rujnu 2020. smo izdali i izradili vodič kroz edukativnu djelatnost Hrvatskog povijesnog muzeja, koje je između ostaloga, dakle to tiskano izdanje, koje evo, mogu vam reći, ako neko želi, može mi se slobodno javiti, pa vam mogu dakle, i poslati vaš vlastiti primjerak. Dakle, mi smo u njemu pozvali na suradnju ne samo međumuzejsku, dakle samo muzejskim stručnjacima, nego također na zapravo suradnju sa ostalim institucijama, dakle odgojno-obrazovnim,
I na svu sreću, evo moram reći, danas ću vam predstaviti jedan vrlo uspješan program, akciju koja je iz toga proizašla. Htjela sam se također zahvaliti kad govorimo o suradnji sa muzejima u Zagrebu. Dakle, bilo je tu više kolegica i kolega koji su stvarno obje ručke prihvatili nas i dakle, ostvarili smo prekrasne dakle, programe i u Tehničkom muzeju Nikola Tesla. Evo, hvala Katarina, dakle, u sklopu akcije Muzeji u muzeju. Također u sklopu zajedničke edukativne akcije sa Galerijom Klovićevi dvori, hvala Lijana. Dakle, u sklopu ove 26. edukativne muzejske akcije izvanredno. Također, dakle, sa Etnografskim muzejem prigodom gostovanja izložbe Hrvatskog povijesnog muzeja Igre i igračke svjedoci vremena, koja je zapravo dio jednog većeg dakle, programa, velikog projekta Etnografskog muzeja Igračke djetinjstvo za ovdje. Dakle, stvarno su tu bili lijepe radionice, artionice, priredbe, vodstva naravno po izložbama, ratni zadaci i brojna događanja. Zašto to napominjam? Zato što je nama kao muzeju koji je, dakle, napominjem ponovno, zatvoren za javno djelovanje, mi smo se naravno usredotočili na online djelovanje, na online edukaciju, ali neprocjenjiva i dragocjena nam je svaka prilika u kojoj možemo doći u kontakt sa dakle, posjetiteljima uživo i provoditi naše prilagođene ili zapravo novo pripremljene programe za rad uživo. Kad govorimo o našoj online dakle, edukaciji, dosta smo se usmjerili na ono što nam je bilo uopće dakle, moguće u danim okolnostima, jer smo ostali i praktički bez dosta velikog broja dakle, vlastitih sredstava muzejskih. Dakle, na naše mrežne stranice, na Facebook, odnosno društvene mreže i otvorili smo Instagram dakle, tijekom prošle, odnosno pa, sad već pretprošle godine, gdje smo redovito intervalima, dakle, objavljivali i edukativne sadržaje, pitalice, kvizove, nagradne igre, između ostalog evo jednu akciju koja je bila godinama u muzeju održavana pod nazivom Advent u Hrvatskom povijesnom muzeju. 2020. na 21. smo zapravo organizirali upravo putem edukativnih sadržaja na online našim dakle, društvenim mrežama, jer je drugačije to bilo u potpunosti nemoguće. Pokušali smo doći do različitoga broja zapravo publike i različitoga profila, različitim našim objavama na društvenim mrežima, različitim pristupima, pa ću vam u nastavku pokazati i jedan, dakle, jednu objavu koja je zaista izazvala najveći broj do danas, meni barem poznato, reakcija naših online korisnika. Tu smo imali neke zabavne igre, međutim, otvorili smo i mogućnost kontakta sa publikom, to nije sad toliko vezano uz edukaciju, nego uz informaciju, a to je dvotjedni newsletter muzeja, gdje onda svi zainteresirani mogu pratiti novosti iz našeg muzeja i prvi saznat zapravo u muzejskim programu pripremi. No, u smislu dakle, tog edukacije i rada sa mladima, dakle, ove akcije koje sam vam nabrojala bile su nam više nego dragocjene i korisne i evo, nadamo se da ćemo imati i u buduće mogućnosti suradnje. No, ovim putem, kao što sam navela, bih voljela posebno predstaviti akciju koja je održana u ljeto 2021. i to u suradnji sa osnovnim školama iz cijele Hrvatske pod nazivom Prva Zrinijada. Pratit ću se na ovo. Na inicijativu i organizaciji našeg muzeja i profesora Milivoja Dretara iz osnovne škole Petar Zrinski Jalšabet, mi smo na dan nakon, jer je to bio nedjeljak, onda dakle u ponedjeljak, nakon 400. obljetnice rođenja Petra IV. Zrinskog, zapravo smo održali natjecanje učenika 6. i 7. razreda osnovnih škole cijele Hrvatske i to škola koja je bilo po nazivu i lokaciji mjestu baštine Zrinske. Uključilo se 9 osnovnih škola iz cijele Hrvatske i oni su, to su bili zapravo 4-člani timovi učenika i njihovih mentora koji su se borili za nagrade i za prvo mjesto. Prije toga su se više tjedana pripremali da bi mogli odgovoriti na kviz, odnosno na pitanja.
do suradnje zapravo sa školama. Ova suradnja normalno ne bi bila inače moguća bez ovih online pomagala, aplikacija Zooma, maila, Facebooka i slično. Započela je upravo na inicijativu ovim vodičem koji sam spomenula i diseminacijom njega, dakle, zainteresiranim nastavnicima. I u Zrinjadi su zapravo sudjelovali učenici uživo na više lokacija odjednom, istovremeno, koji su uz pomoć mentora zapravo odgovarali na pitanja i potom čekali rezultate. Muzej im je pripremio radne zadatke, ali i literaturu na temelju koje su se onda pripremali. Dakle, bili su to izvaci iz raznih relevantnih i podobi, dakle, odgovarajućih učenicima publikacija, edukativnih TV programa i virtualnu izložbu smo, dakle, postavili na muzejskim mrežnim stranicama pod nazivom Na vikon živit izgine pošteno. Zrinjada, nadamo se, će se održati i ove godine ponovno u svojem drugom izdanju, opet u organizaciji muzeja, budući da su nam i nastavnici i učenici zaista bili poslali fantastične dakle, izjave, jako im se svidjelo, domovi su super i zaista su zainteresirani za daljnju suradnju. Napominjem, mislim da nam ovo zaista ne bi bilo organizirati pod ovim okolnostima, bilo dakle, kad uzmemo u obzir korona, dakle pandemiju, odnosno epidemiju, ali i tu situaciju da mi zapravo nemamo gdje ugostiti takav broj učenika i čisto dakle zato što bi im kao učenicima bilo teško iz različitih krajeva Hrvatskog Čakovca, Jalžabeta, dakle Akra i tako dalje, dakle doći na jednu lokaciju. Tako da vjerojatno će i ove godine Zrinjada biti online, vidjet ćemo još na koji način i kojim platformama, odnosno modelom, koji će biti model, ali evo i ovaj prošlogodišnji je zapravo za sada dobro ispao. U planu sam i neka buduća gostovanja muzeja, ali evo htjela sam dakle pokazati, ovo su neke od izložbi koje su dakle ove prošle dvije godine ostvarene u suradnji ili gostima dakle sa drugim institucijama. U Zagrebu te također evo jedan primjer iz Klovićevih dvora uz izložbu Mač jednom davno i zapravo 26. edukativno, u sklopu 26. edukativne muzejske akcije ove godine. A ovo je ta, evo tu ću i ostaviti malo dulje kadar zato da možete oni ko hoće dakle, pročitati. I evo sad ću ukratko završiti. Dakle, to je jedna od ovih objava koje su imale malo drugačiji, šaljiviji način, neformalni način i pristup publici na našim društvenim mrežama. Ona datira sa samoga početka korona krize i neposredno nakon potresa u Zagrebu. I htjeli smo zapravo malo ljude, dakle, za vrijeme lockdowna, jel, dakle, i razveseliti i nasmijati, odnosno na jedan šaljiv način, drugačiji način, predstaviti dio fundusa, u ovom slučaju zbirke Uruđa Hrvatskog povijesnog muzeja, aktualizirati naše zbirke i naravno privući što veći broj korisnika da nas prate i da nas lajkaju i zapravo da evo, budu, ostanu ili u budućnosti nadamo se postanu našim posjetiteljima. Evo, hvala svima. Hvala Jelena, kratko i slatko, nasmijao sam se na čitanje ovih opisa predmeta i čestitam evo, na materijalu programu, a za raspravu ćemo ostaviti malo vremena onda na kraju nakon svih izlaganja kako je i predloženo, odnosno predviđeno u programu, pa možemo odmah nastaviti dalje sa kolegicom Anom Škegro, kustosicom iz Muzeja suvremene umjetnosti, koja će nam predstaviti program Tobogan, podcast kluba mladih MSU. Dobar dan, čujemo se? Čujemo se. Super, idem samo probati odmah pokrenuti da vidim da li će to štimat, jer vidite? Vidimo. E, super. Ok, dobar dan svima, hvala puno na pozivu kolegicama iz MUO i na svemu što ste organizirali. Ja sam prošli tjedan bila na bolovanju, ispričavam se, pa nisam mogla isprobati. Nadam se da će sve funkcionirati
imam neka dva mala videa, a ako neće, nije nikakav problem. Pozdravljam sve, pokušat ću biti što brža. Predstavit ću vam danas jedan projekt koji smo prošle godine radili sa puno mladih MSU. I to je zapravo podcast kojem smo dali naziv Tobogan. Sam klub mladih je formiran 2016. godine. Ja neću sada govoriti o njihovim prijašnjim projektima, samo sam ih ovdje navela i u principu na mrežnim stranicama Muzeja suvremene umjetnosti su linkani svi ti projekti, pa ako vas zanimaju možete pročitati više informacija na našim web stranicama. U svakom slučaju, klub mladih cikla... Ana, jel ti vrtiš slajdove? Sad sam slučajno otišla naprijed pa natrag. Ne, zato što mi još uvijek ne vidimo, vidimo prvi slajd i to onako kao da nije još počela prezentacija. Vidimo i one slajdove sa strane, znaš. Aha, ok, čekaj. Sada ćemo ovako. Treba napraviti share ekrana, ovaj, a ne prozora. Evo, dobili smo savjet. Okay. Još uvijek kao da nije pokrenuta prezentacija. E, sad valjda bude. Sad uh-huh. I sad vidite drugi slajd? Ne, vidimo crni ekran. Zašto? Ali na dobrom putu. Da. Živio Zoom i vidimo šest. Da, možda da probaš, možda da probaš umjesto da šeraš prezentaciju, da šeraš cijeli svoj screen. Znači ona, to ti ja mislim prvo što se nudi kad stisneš share. Ok, screen. Dobro, sad, e sad je dobro, super. Ok, sorry. Evo ga. Dakle, Klub mladih je osnovan 2016. u sklopu europskog projekta Translocal Museums Toolbox, u kojem smo zapravo pokušali razviti neke nove alate komunikacije sa mladima u dobi 15-25 godina. I kroz taj projekt smo zapravo onda osmislili model suradnje sa mladima, gdje će oni biti onda aktivni sudionici i osmišljavanje programa i zapravo kroz sudjelovanje u različitim aktivnostima i programu muzeja prođu kroz neke praktične vještine muzičkog posla koji im često u obrazovanju izostavi. Tako smo nastavili zapravo raditi sa njima kroz razne projekte, na način da im se nešto predloži, onda o tome malo diskutiramo, raspravljamo i onda odlučimo koji će biti finalni proizvod. Da, dakle, nakon Translokala smo imali nekoliko projekata i nakon prošlogodišnjeg podcasta Tobogan smo krenuli sa muzejskim praktikom, koji je zapravo projekt koji trenutno radimo sa klubom, ali i sa širom skupinom mladih u 15. godina, koji je isključivo online, pa nam su nas mogli predložiti mladi iz šire Hrvatske, gdje ih zapravo upoznajemo sa kursovskim praksama, napravili su neke virtualne izložbe u sklopu toga. I sada sljedeći nastavak projekta će raditi vlastite fotografije i videe uz mentorstvo fotografa i snimatelja i onda će na tim virtualnim izložbama predstaviti svoje radove koje su isproducirali. Tako da to je nešto što trenutno radimo, možda ću vam to prezentirati neki drugi put, a sada nešto malo više od toga. Dakle, 2020. na jesen zimu smo objavili novi poziv za članove kluba. U početku svake akademske godine objavljeni poziv za nove članove, s time da stari članovi mogu naravno ostati članovima ako žele. Otvaramo mogućnost i drugima da se priključe, jer često imamo upite za sudjelovanje od raznoraznih mladih koji se žele priključiti. I nakon onda tog poziva krećemo sa novim projektom. Krajem 2020. zapravo smo razgovarali o tome što bismo uopće mogli u pandemijskoj godini raditi i što bi oni htjeli imati kao neki output, da bude vidljivo ljudima ako budu u svojim domovima.
I s obzirom da je podcast neki format koji se u posljednje vrijeme pokazao jako popularnim i pogotovo među skupinom koje je naša ciljena skupina, recimo 15-25 godina, smo odlučili snimati podcast. Članovi koji su tada bili u klubu mladih su uvijek sami sebe predstavili zapravo na neki način. To je isto jedan dio na kojim oni sami rade, a to je PR svoj. Jel? Pa tako onda kad priključimo nove članove, uvijek zamolimo da sebe opišu par rečenica i onda predstavimo ih na njihovim društvenim mrežama, imaju svoju stranicu Facebooka, Instagrama, TikToka i YouTube. I ono što je bilo jako fora te godine 2020. su nam se priključile studentice sa dizajna, pa su smislili novi vizualni identitet samog kluba mladih. Ti sastanci su izgledali više manje ovako, na 9. i 10. 11. mjesec 2020. Brainstorming, kao što svi znate, je izrazito težak putem Zooma i nekako rad s mladima putem Zooma i online, kao što su i sami komentirali, nije to to, fali im taj rijetki osobni kontakt, poticaj, puno lakše i slobodnije se izražavaju kada su uživo i kada se diskusija malo razvije. Online je to malo teže postići. Šerali smo onda na Drive dokumente gdje smo onda pisali svoje ideje o kojima bi onda oni iz tjedna u tjedan doma razmišljali, dopunjavali, a na sastancima bismo ih komentirali i birali onda sa čime zapravo idemo. Tako da su zapravo u zadatak dobili za istražiti kakvi su podcasti postoje, kakvim podcastom bi se oni htjeli baviti, koji format bi htjeli imati, da li video, da li samo audio, koja oprema nam je potrebna za to. Podijelili su se u manje grupe i svatko zapravo istraživao jedan dio toga. I nakon jednog mjesec dana istraživanja smo proveli i jednu anketu među fokus grupom, znači oni su proširili zapravo među svojim prijateljima i poznanicima neka pitanja kako bismo što bolje osmislili taj podcast za mlade. I s obzirom na neke rezultate koje smo dobili smo odlučili da će to biti samo audio format podcasta. I da ćemo zapravo obrađivati teme koje se obrađuju na izložbama u MSU, ali uz neko proširenje sa intervjuima sa različitim protagonistima tih izložbi ili sa nekim drugim sudionicima koji su njima se činili zanimljivi. Ovdje je prikazan taj novi vizualni identitet kluba mladih, gdje su oni zapravo koristili font koji je korišten u logo MSU-a novom, ali su mu dali te živahne mladenačke boje i napravili su onda i vizual logo za sam podcast, gdje su zapravo sa ovom razlomljenom riječi tobogan pokušali asocirati na sam tobogan, jel, na spuštanje prema dolje. Nakon što smo zapravo odradili sve istraživanje, odlučili se što ćemo i kako ćemo, podijelili smo se u manje grupe koje su onda zapravo i radile na samim emisijama. Dakle, ideja je bila da se podijelimo u četiri grupe i da svaka grupa radi jednu emisiju, prvo uz mentorstvo audioproducenta i montažera zvuka, a drugu emisiju da odrade samostalno. Dakle, ideja je bila da oni uistinu izađu iz tog programa osposobljeni da sami naprave podcast jednoga dana ako to žele. Koristili smo zato neke zastarjele softvere koji su besplatno dostupni kao Adobe Audition 3.0 za montažu zvuka i Cubase za snimanje. Od opreme to imamo sreće da u MSU imamo AV Studio i miksete, mikrofone kvalitetne, i zato smo mogli postići i možda neku bolju kvalitetu zvuka. Sva ta oprema nije potrebna da bi napravili podcast, tako da oni dalje mogu samostalno to izvesti. Ova oprema je samo pomogla u tome da zapravo taj zvuk bude čist, dobar, kvalitetan. I dakle, postavili smo si neki mini radni prostor
sa osnovnim stvarima i zapravo smo se onda bacili na rad na samim emisijama. Još smo morali snimiti uvodnu i odjevnu špicu, prilikom čega smo se dosta dobro zabavili, jer zapravo smo došli na ideju da uvodna i odjevna špica bude zvuk loptica kako spadaju iz tobogan. Pa smo se zapravo dosta zabavljali dok smo to snimali i onda su oni na završetku od zvuka padanja loptica se vitali su kroz taj tobogan. I to je zapravo uvodna špica dosta revolisala na kraju. Prva emisija se bavila izložbom Zagreb filma koja je da se dogodila postavljena u našem muzeju od imaginacije do animacije. 60. Zagreb filma i zapravo svaka grupa je onda prilikom rada na emisiji dobila određeni fond materijala za čitanje. Posjetili bi za čitanje istraživanje, posjetili bi izložbu, razgovarali su sa kustosima. I odlučili bi zapravo koga žele intervjuirati. Te bi u svakoj emisiji zapravo ugostili barem jednu gošću na intervju, a najčešće su to bilo i to bilo i više ljudi. Ovaj dio neki uvodni bi se uvijek sastoji od toga da članovi kluba predstave temu, kažu nešto više o njoj, što su oni dosta često onako pribjegavali čitanju i slično u ovim prvim emisijama, a onda kasnije su se dosta oslobodili i zapravo iz emisije u emisiju se vidi nekakav, barem po meni, napredak u tom smislu oslobađanja od treme i ne držanja striktno nekog sinopsisa, scenarija koji su se priredili. I da, naravno, za svaku emisiju su izabirali glazbene podloge i preko resource izvora. I na kraju bi samo sve što su snimili i obradili tonski i smontirali i objavili. Kao što sam već rekla, PR svi također rade samostalno, naravno uz nekakvo vodstvo i kontrolu s naše strane. Prije samih objava, no nekakve fotke, ideje, tekstove oni sami pokušavaju složiti i onda konačno i objaviti. Druga emisija je bila vezana uz izložbu Duje Jurića, gdje su ugostili kustosicu u Martinu Milivranu, koja je bila uko kustosica izložbe, ali su ovdje uveli segment izjava posjetitelja, odnosno snimili su izjave posjetitelja na izložbi i to taj dio su onda uvrstili također u ovu emisiju, što je bilo zanimljivo zapravo čuti od nekog ekstremnog promatrača koji su njegovi ili njezini doživljeni na izložbu usporedbi sa onim kako su ju sami članovi kluba doživjeli i prezentirali. Naravno, uvijek ime je jedan od najzabavnijih dijelova snimanje fotosessiona na samoj izložbi koju onda kasnije koriste u PR svrhe samih objava, samog podcasta. Treća emisija je vezana uz izložbu Nastavit će se, strip i likovna kultura u Hrvatskoj, gdje su naravno također posjetili izložbu i ugostili su u emisiji Ljubicu Heidler, stripašicu, karikaturisticu, umjetnicu, dosta poznatu u Hrvatsku. Četvrta emisija je bila Umjetnost u doba korone, koja je zapravo krenula od jednog projekta NSU-a koji se zvao Facebook for Your Thoughts, koji smo pokrenuli za vrijeme karantene 2020. u travnju. Gdje smo pozvali 60 umjetnika da nam pošalju neke svoje misli i razmišljenja koje ćemo objaviti na Facebooku. I to im je zapravo bio povod da istraže što se sve na različitim online platformama događalo u vrijeme korone, pa su tako izabrali ugostiti voditelje kluba Močvara, koji su imali izrazito bogat program za vrijeme pandemije online. I ugostili su osnivačice grupe
umjetnost dolazi vama na Facebooku koja je, ja mislim da i dalje funkcionira kao nekakva platforma gdje se razno razni oblici umjetničkog izražavanja postaju da budu dostupni što širem broju ljudi. Ovo su ti podrumski prostori našeg muzeja gdje se nalazi Ali studio, gdje smo nekada snimali kasnu noć. A peta emisija se vezala uz izložbu Baciti istinu u lice Ratka Petrića. I tu su se zapravo oduševili sa Petrićevim radom koji nije možda toliko njima bio poznat. Sudjelovali su na vodstvu kustosice Nataše Ivančević i Jadranke Fatur, poznate hrvatske umjetnice i supruge preminulog umjetnika, pa su zapravo i sa njima u razgovoru došli do nekih zanimljivih informacija koje su onda predstavili na emisiji, a nisu u principu imali su još jedan segment koji su snimali na Aleji skulptura na Savskom nasipu, gdje su zapravo uzimali izjave isto prolaznika o tome šta misle o tim skulpturama, da li znaju da je idejni začetnik tog projekta bio Ratko Petrić i tako dalje. Tu su se recimo dosta izmučili da dobiju izjave ljudi koji su pristali biti objavljeni unutar podcasta, ali uspjeli su dobiti nekoliko. Šesta emisija je bila vezana uz multimedijski program Ljeto u MSU, gdje su ugostili Marka Meštrovića, Srđana Zahira i Porto Morto, dakle glazbenike, bendove koji su bili uključeni u taj program. Moram priznati da njima možda ta emisija bila najzabavnija za snimati, jer su neki žestoki fanovi Porto Morta. Tako da je za njih to bila najpopularnija emisija, iako po slušanju nije. U svakom slučaju imali su priliku zapravo proširiti malo teme istraživanja sa vizualnom umjetnosti i na glazbu, što je bilo dobro došlo. Sedma emisija je se bavila izložbom Ivana Kovačića. Moram te posjetiti na vrijeme, molim te. Evo, bilo ih je samo osam. Dakle, izložba Ivana Kovačića, tu su ugostili kustose izložbe Vladimira Čajkovca i Jurad Janković. I posljednja emisija se bavila temom street arta, odnosno uličnih umjetnosti. Povod za tu emisiju je bilo oslikavanje istočnog zida koje je provodila Agata Lučić sa svojim projektom Muzej za svakoga, koji je bio zapravo participativno osmišljen, tako da su i stanovnici lokalne zajednice se mogli prijaviti za sudjelovanje u oslikavanju, pa su tako i neki članovi. Tu je jedna članica koja je mladi koja su kao zidali zainteresirani prolaznici. Pa su oni tako isto i intervjuirali te prolaznike koji su sudjelovali u oslikavanju, a u samoj emisiji su ugostili Agatu i ugostili su Marinu Mesar koja je razlika crvenom oko, koja je oslikala zapadni zid prije 7 godina sad već. I na samoj platformi Mixcloud, koju ću vam poslije natipkati u chatu, ako želite u neku od emisije preslušati. Su emisije trenutno preslušane sveukupno 937 puta. Najpopularnija emisija je zapravo prva, i nakon nje ova druga o uličnoj umjetnosti, što možda zbog teme je i logično. Evo, to bi bilo to za raspravu i bilo kakva pitanja, stojim na raspolaganju kasnije. Hvala. Hvala tebi, Ana. Ovo je bio izvrstan primjer, evo, gdje muzeji osim usmjeravanja na baštinu ili muzejske predmete ili općenito teme koje žele komunicirati kao takve mogu širiti i kompetencije i vještine korisnika u širem smislu. A također izvrstan primjer rada sa skupinom posjetitelja, ciljanom skupinom posjetitelja koja je možda podzastupljena, odnosno često bude podzastupljena u našim muzejima, i vjerujem da će biti puno pitanja nakon izlaganja, odnosno nakon što se sve kolegice izredaju, a na polovici smo evo programa, pa pozivam Lanu Bede, višu kustosicu pedagoginju iz Muzeja grada Karlovca, da nam nešto kaže o gerila edukaciji. Evo, Lana, izvoliš. Hvala, Danko. Da li me čujete? Čujemo. Dobro, evo ja ću sad probati podijeliti. Sekundu. Da li vidite? Pokreće se.
Ok. Mogu proširiti prezentaciju. Okay. A sad je li to preko ekrana cijelog? Ne. Ne još? Ne. Ok, sad? Ne. Ne. Ok, probat ću novi share. Možda da i vi probate znači shared screen, a ne pojedinačni prozor. Znači, otvori na desktopu i podijeli svoj desktop. Aha, sad. Meni tehnika definitivno nije jača strana. Kad kliknete dolje na share, share screen, da, prvo treba stop sharing. I stop onda... share, ok. Dobro, da. To jesam. Ok, sad dolje kad kliknete share screen, onda vam se ponudi, mislim da je prva opcija koja se nudi je screen. I to treba, na to trebate kliknuti. Tako će se ponuditi cijeli vaš ekran. Screen, share. Da, select a window. Probat ćemo još jedno. E, sad je dobro. Sad je dobro? Ok. Ok, samo malo. Aha, dobro. Ok, ovo je bio prethodni. Ok, ja ću danas vam predstaviti samo dva primjera od edukativnih programa koji su provođeni u Muzeju grada Karlovca u protekloj godini. Odabrala sam dva programa. Jedan je Otmica u galeriji koji smo radili u suradnji sa Galerijom umjetnina grada Slavonskog Broda. On se provodio uživo i jednim dijelom preko društvenih mreža, konkretno na Facebooku. I drugi program je Muzijski medonosni vrt. Evo, nadam se da će to stati u ovo kratko vrijeme. Odabranje ovaj naslov gerila edukacija. Mi se čini da jedini može nekako povezati pozajednički nazivnik ove programe. Sam termin je posuđen od pojma gerila marketing, gdje se nastoji na jeftinim sredstvima, na jedan netipičan način komunikacije koji leži na faktoru originalnosti, kreativnosti i iznenađenja, zapravo pridobiti pažnje publike i prezentirati taj vaš proizvod, uslugu, u ovom konkretnom slučaju programe koje je muzej provodio. A ovo što vidite s desne strane, to su bile naljepnice koje su imale onu običajnu funkciju, znači klasičnog muzejskog, odnosno galerijskog plakata. Otmica u galeriji je bio naziv za likovnu izložbu i za istoimenu kazališnu predstavu koja se zapravo održavala u sklopu izložbe. Sama izložba je bila scena, ambijent za predstavu, a izložena umjetnička djela su u izložbi oživjela i u formi lutki zapravo govorila i sudjelovala. Kako se nije radilo o klasičnoj likovnoj izložbi, tako smo odustali od ovih klasičnih plakata inače, jer i sama izložba i program su bili namijenjeni zapravo mlađoj publici i ciljali smo na onu nemuzijsku publiku, znači ne nužno na našu ustaljenu publiku koja posjećuje likovne izložbe. S druge strane, zbog ograničenog budžeta, kao što su druge kolegice to već istaknule, zapravo smo htjeli na neki način malo zaintrigirati naše sugrađane i publiku, jer ove male naljepnice, one su promjera 10 cm, baš u ovom stilu gerila marketinga, našli su se na neobičajenim mjestima, na nekakvim netipičnim mjestima za oglašavanje izložbi. I to u društvu, recimo na autobusnim stanicama, na stupovima javne rasvjete, olucima, izlozima.
razno raznim mjestima da bi čim više bila u nekom vidokrugu publike. Evo sad ću malo ovdje. Htjela dalje pokazati. I također su funkcionirale i kao nekakav mali suvenir uz izložbu, jer oni posjetitelji koji su došli na izložbu i na samu predstavu dobili su na poklon jedan uz ulaznicu. Otmica u galeriji, sama kazališna predstava koju izvodi kazališna skupina Ivana Brlić-Mažuranić iz Slavonskog Broda, nastala je u sklopu europskog projekta Galerokas, čiji je nositelj bila Galerija umjetnina grada Slavonskog Broda. Ovdje vidite galeriju Ružić u Slavonskom Brodu, koja je smještena u ovom obnovljenom dijelu Brodske tvrđave u Slavonskom Brodu. Jedan fantastičan prostor koji je udomio jednu impozantnu zbirku suvremene hrvatske umjetnosti, donaciju velikog hrvatskog umjetnika Branka Ružića. Glavni negativac u toj predstavi je jedan od eksponata, vidite ga ovdje, mornar Vaska Lipovca. Tako da u Karlovcu je izložba gostovala u starom gradu Dugovcu, jednoj utvrdi na humku unutar grada, a sastojala se od escape rooma koji je bio sastavni dio te predstave. A sama predstava se održala na kraju izložbe kao završnici na samom zatvaranju. Sad kako smo imali ovako jednu tu Facebook kampanju koja je trebala poslužiti i u promotivne i edukativne svrhe, kreiran je poseban Facebook profil pod nazivom Otmica u galeriji. Ideja je bila da zapravo jedan uobičajeni proces postavljanja i priprema izložbe prikažemo kao krimi priču u nastavcima. Evo, ja ću vam sad podijeliti zapravo ove fotografije sa objava, Facebook objava. Počeli smo ovako panično, nestale su umjetnine u galeriji, ovdje vidite ravnateljicu Romanu Tekić u galeriji Ružić, zabrinuto ispred praznog eksponata. Ova objava imala dobre reakcije kod publike, bilo je puno dijeljenja, puno ovih smajlija, nešto neočekivano se dogodilo, zaintrigiralo je publiku. Par sati nakon toga smo ovdje zamijetili nepoznatu osobu maskiranu u nekim sumnjivim radnjama u blizini galerije. Naravno, radilo se o muzejskom tehničaru. Na taj način smo nekako htjeli to prikazati da bude malo i zabavno ovoj našoj ciljanoj publici, znači djeci i mladima i njihovim roditeljima, jer oni su ti koji će procijeniti jel sadržaj zanimljiv pa će djecu dovesti na izložbu, odnosno na predstavu. Par sati nakon toga smo objavili ovu drugu snimku gdje vozilo nepoznatih oznaka odlazi u nepoznatom smjeru. Mi sad tu tražimo pomoć od publike, molimo dojave o mogućim počiniteljima da nam jave i zaista dobili smo jednu dojavu i idući dan imamo ovdje dokazni materijal, fotografije sumnjivaca koji su uočeni 250 km daleko od Slavonskog Broda na lokaciji Stari grad Dubovac u Karlovcu. I u tom momentu smo izmijenili i profilnu sliku na Facebook profilu. Više to nije bio ova fotografija zračna Slavonskog Broda, odnosno Brodske tvrđave, već utvrda Dubovac u Karlovcu, gdje su sada se nalaze umjetnine. Naravno, zanimalo nas je što je sa tim sanducima. Evo ovdje su naoružani otmičari, ali ipak uspjeli smo zaviriti u te dobro čuvane sanduke i otkriti da su ipak umjetnine ovdje. Evo sad širam dalje.
Koristili smo ovu signalnu traku kao jedno upozorenje da tu je neka opasnost, zabrana kretanja. Time smo obilježili ove izložbene prostore na prvom katu utvrde gdje se postavljala sama izložba, ali isto tako i prilazni prostor. I zapravo želja bila da obilježimo i sam okoliš, da nekako, jer inače sam Stari grad Dubovac funkcionira i kao restoran, kao kafić, s kafićem u dvorištu, postoji drugi izložbeni prostori, tako da te posjetitelji koji inače i turiste koji dolaze, zapravo na neki način se intrigiramo da se još nešto zanimljivo tu sprema. Samo otvorenje izložbe je također u tom nekom krimi stilu, jer je zapravo sama predstava je kriminalističkog sadržaja, tu su otmičari, tempirana bomba i tako dalje. Najavljena da se održava točno podne, da je mjesto zločina Stari grad Dubovac. Evo ovdje su jedne posjetiteljice. Iskoristili smo tu ove situacije jel da ljudi moraju biti zamaskirani. Pa je to onda pridonjelo tom ukupnom dojmu. Evo par samo slika ove sa izložbe. Naime, izloženi su originali koji su inspirirali izložbu i dio scenografije i lutaka autorice Valentine Srnojević. Znatno, ali kad to možda da upišete sada na moju adresu, pa bi vam sutra odgovorila neka od mojih koleginica odmah na to, jer ja lično to ne radim, pa samo da one kad počne, one danas ne rade samo. Marta, Vedana, možete ugasiti mikrofone ostalih posjetitelja, odnosno sudionika? Ima, ali možete zapisati da znate, pošto ima na sajtu puno mailova, pedagoška.služba. Samo tren, ne znamo točno kao. muzejvojvodine.org.rs. .org.rs. Da. Kažem, postoji puno. Evo, Lana, možeš. Ok. Ovdje bih samo još istaknula da u izradi scenografije sudjelovala su također djeca. Ovo veliko tu plačno je nastalo po uzoru na ovu sliku u Maslenici. To su baš izrađivala djeca i djeca su bila ta koja su na nizu pripremnih radionica u sklopu tog galerokaza zapravo izabrala koje umjetnine iz stalnog postava žele u samoj predstavi. Evo tu par slika sa otvorenja. I sad u ovom periodu, znači nakon otvorenja izložbe pa do kazališne predstave, smo zapravo koristili Facebook profil da postavljamo niz pitalica, nekakvih informacija, edukativnih i slično o izložbi, o sadržajima izložbenim, kako bi dodatno animirali publiku ove na posjeti i zapravo im približili izložbene sadržaje. I tu su sad pitanja bila razna, od onih vezanih za nazive izloženih eksponata. Ovo je bio Franjo u kafiću. Negdje smo ponudili odgovore, negdje smo mislili da publika iz opće kulture također može odgovoriti. Zanimljive su bile ove usporedbe zapravo originala i lutaka koje su rađeni po uzoru na njih. Vale je bio naravno Valerije Micheli. Tu smo malo proširili onda te izložbene sadržaje i na život Branka Ružića i na njegov krug prijatelja suradnika. Evo još jedna isto usporeda originala i i kazališnog rekvizita. Onda smo imali pitanja vezana za samu materijale od koji bi eksponati bili izrađeni ili tehniku izrade. Ovo je bila jedna objava vezana za kipara Ivana Sabolića, ovaj njegov portret Ive Šebalja, bila jedna od najposjećenijih, imala je više od 1000 pogleda.
ove najposjećenije objave su imale recimo između 1100 i 1200 pogleda, što je stvarno puno jer se radi o nekom pilot projektu kojeg smo prvi put nešto slično radili u muzeju i profil nije bio vezan u službeni profil Gradskog muzeja Karlovac, nego je neovisno zapravo kreiran, tako da nismo ni imali stalne pratitelje muzejskog Facebook profila zapravo kao nekakvu početnu bazu. Bilo je tu i problemskih pitanja, jedno tako je vezano za upotrebu povijesnih građevina u izložbene izlagačke svrhe. Znači, to je jedna univerzalna tema. Ovdje se htjela napraviti komparacija između situacije u Slavonskom Brodu, gdje je ta barokna arhitektura vojnog karaktera, ti kazamati su pretvoreni, zaista adaptirani u predivnu galeriju suvremene umjetnosti i postavljeno je pitanje, znači u idealnoj situaciji, posjetiteljima kada biste dobili na poklon jednu vrijednu umjetničku zbirku, koju povijesnu građevinu u Karlovcu biste vi izabrali. Znači, tu sad više nema točnih i netočnih odgovora, nego zapravo se publikom da poziva da podijeli svoja promišljanja, svoje stavove. Ova objava... Lana, podsjećam te na vrijeme. Na vrijeme. Ok, ovo je bila jedna od najposjećenijih objava, znači kako su nastale same lutke. Evo par fotografija kako je izgledalo to na same kazališnoj predstavi. Ona se odigravala ambijentalno, znači ispred utvrde, u dvorištu, na galerijama i taj escape room u jednoj od izložbenih prostorija. Planule su ulaznice, tražila se karta više, tako da je to pokazatelj da je sadržaj dobro pogođen i nadam se da ćemo nastaviti raditi slične stvari. Evo, vrlo kratko, Muzejski medonosni vrt, isto jedan pilot projekt Community Gardena. Ovo je naš muzej unutrašnje dvorište. U ovoj tu špici koja je prazna smo postavili žardinjere, evo vidite tu dolje, gdje smo zapravo pozvali naše posjetitelje da doniraju sadnice, doniraju sjemenje, onih prvenstveno tradicijskih sorti iz vrtova i cvjetnjaka i da ih dođu ili sami posaditi u muzeju. Pripremili smo vrtlarski pribor ili da ćemo mi to u muzeju učiniti za njih. Bio je jako lijepi odaziv, evo fotografije tijekom ljeta koje su nastale. Zapisivali smo vrste, posjetitelji koji su donirali svoje sadnice mogli su napisati i svoje ime ili vrt, kvart iz kojeg su biljke došle. I na kraju smo nastavili suradnju sa predoslovnom školom u Karlovcu, učenicima iz smjera vrtlar i cvjećar koji su obavili zapravo u jesensku sadnju. Morali smo, nažalost, maknuti i pokloniti ove sadnice koje su tu krasile vrt tijekom ljeta i posaditi nove biljke koje su mogle onda preko zime biti u vrtu i dočekati sada ovo proljeće. I projekt se nastavlja. Naišao je stvarno na lijep interes. Naravno, ono što je bilo najinteresantnije je kad smo objavili prvu dozrelu jagodu. Evo, hvala na pažnji i oprostite što se vam malo vrijeme probila. Evo, hvala tebi, Lana. Odmah ćemo najaviti sljedeću govornicu, Anitu Hodak, višu kustosicu pedagoginju iz Prirodoslovnog muzeja Rijeka. Govorit će o kućnom šašavom znanstveniku. Evo, Anita. Dobar dan svima i hvala kolegicama iz MUA na pozivu. Ja ću također imati video i zvuk, pa Danko, ako se ne bude čulo ili vidjelo, može mi samo upozoriti. Mogu upozoriti, ali ne mogu ništa napraviti po tom pitanju. Da, samo da mi kažeš, evo, samo malo. Može, vidimo prezentaciju, možeš je proširiti samo. Evo, krenula je. Evo, pozdrav svima u ime Prirodoslovnog muzeja Rijeka. Predstavit ću vam projekt Kućni šašavi znanstvenik. Znači, na početku ću predstaviti jedan video, kasnije ću ga malo detaljno objasniti. Evo, Danko, ide zvuk i video. Se vidi i čuje. Ide sve, čujemo sve. Thank you.
Je vidite sad slajd sljedeći? Vidimo. Projekt Kući Šašavi znanstvenik je nastao 2020. godine za vrijeme lockdowna, kada smo se mi doma našli u situaciji dva roditelja koji rade od doma, imaju dvoje male djece, Mara je tada imala 5 godina, a Lena 3, i u našem kućnom stvaralaštu smo i prije korone radile pokuse, ali ideja za stvaranjem tog projekta se u biti dogodila nekako slučajno, jer sam na taj način pokušala stvoriti nekakvu ravnotežu između privatnog i poslovnog života, kako bi naše kćeri u biti što manje osjetile te posljedice korone. Kroz ovaj projekt je u biti ostvarena izuzetno uspješna suradnja marketinškog i pedagoškog odjela. Naša voditeljica marketinga Klara Bukovac je osmislila cjelokupnu digitalnu kampanju sa tematskim rubrikama koje su se izmjenjivale kroz tjedan, to jest od ponedjeljka do nedjelje. Tako smo imali kreativni ponedjeljak, muzealci budućnosti, kućni šašavi znanstvenik iz depoa PMR, PM Retrovizor, a vikendima se dostavljalo glasilo Educiraj se i zabavi uz Prirodoslovni muzej Rijeka. Dakle, Kući Šaša iz nas je u biti rezerviran za srijedu, a to su u biti video pokusi koje objavljujemo na Facebook stranici muzeja i na YouTube kanalu našeg muzeja. Kućni šašavi znanstvenici, to su biti digitalni video pokusi, kako zbog korone, radionice i pokusi se nisu mogli izvoditi u muzeju. Muzej je dolazio u kućne posjete sa pisanim uputama, sa svim potrebnim materijalima i sa koracima kako izvesti cjelokupan pokus. A sve za realizaciju kućnog šašavog znanstvenika možemo napraviti u kućnom, vrtičkom ili školskom laboratoriju s lako dostupnim materijalima. I cijeli pokus u biti prati dinamična glazba te neke boje koje su živahni i prilagođene djeci. Iza kućnih šašavih znanstvenika, osim mene, sudjeluju u biti i moje kćeri. Mara sad ima 7 godina, Lena ima 5. One su u biti postale ruke pomagačica na taj način. Pojavom njih u svim tim video pokusima se stvara još bliskija veza sa najmlađom publikom. Pokusi su prvenstveno namijenjeni djeci predškolske i rane školske dobi, ali namijenjeni su i njihovim roditeljima, kao i odgojiteljima u vrtićima i učiteljima u školama koji žele unijeti promjenu u svakidašnji rad s djecom. A od 2020. do danas u biti imamo pozitivne reakcije, gdje smo u biti spoznali da se taj projekt uvrstio u neke nastavne i izvannastavne aktivnosti. A također nedavno je ostvarena suradnja sa odsjekom za fiziku, gdje je u biti uvršten u metodiku fizike rada za učiteljski fakultet, to je za zadnju godinu učiteljskog studija, učiteljica. Kako mi dalje ne možemo imati redovne aktivnosti u našem muzeju i dalje većinom održavamo komunikaciju s publikom online suradnjom, jer ih u našem muzeju trenutno smijemo imati samo 10 učenika na radionicama, što u biti teško ostvarimo i vrtićima i školama, ali ta online suradnja i sa školama i vrtićima je tekla zaista izvrsno, čak i kad smo nalazili nekakve poteškoće, uspješno smo ih rješavali, atmosfera je bila divna i sve je nekako išlo na obostrano zadovoljstvo i kroz taj projekt i online radionice smo ostvarili zaista odlične cjelogodišnje akcije. Projekt Kućni šašavi znanstvenik, u biti ideja tog projekta je da djeca, to je svi zaljubljenici u prirodi, spoznaju da je za pokus važno uočiti problem, postaviti pitanje, provesti pokus kako bi istražili taj problem, bilježiti i analizirati rezultate i na kraju donijeti zaključak. I stoga u biti na početku svakog pokusa mi u biti postavljamo pitanje što mislite, možemo li nešto napraviti, te zajednički istražujemo kroz detaljno opisane korake, a na kraju pokusa postavljamo pitanje što smo otkrili, te dajemo odgovore koji u biti potkrepljuju našu teoriju koju smo postavili na samom početku video pokusa. To je u biti projekt raznolikih prirodoslovnih radionica gdje u biti mi želimo prikazati jednu zabavnu stranu kemije, fizike i biologije i približiti publici muzej i online putem kao i uživo.
a u tom našem kućnom laboratoriju se biti realiziraju naše zajedničke ideje, ali su većinom popraćene sa datumima vezanim uz prirodu, uz muzejski svijet ili trenutna događanja. Neke od tema koje smo do sada ostvarili su bile optičke varke, kalajdoskop, lansiranje rakete čime smo se posvetili astronomiji, statički elektricitet kroz zmijuganje čime smo se povezali sa našom izložbom zmija, meteorologija s izradom kišomjera, biljka, podvodni vulkan, dan planeta Zemlje. Zatim smo se dotakli potresa, radili smo spektroskop, teleskop, a zadnji video je nastao tijekom noći muzeja kada smo radili kristale. Projekt Kućni Žaša i znanstvenik je 2020. godine dobio posebno priznanje Hrvatskog muzejskog društva, a krajem 2021. godine je grad Rijeka dobio povelju, čime je Kućni Žaša i znanstvenik na državnoj razini proglašen jednom od najakcija 2021. godine. Ta priznanja su nam u biti donijela i veći broj korisnika i dodatnu suradnju, zato što su mediji u našem gradu zaista to odlično popratili, tako da nam se suradnja sa školama, vrtićima i roditeljima u biti još i povećala. Evo, hvala svima na pažnji. U ime Kućnih Šašovih znanstvenika šaljem vam veseli pozdrav iz Prirodoslovnog muzeja Rijeka. Evo, nadam se da sam se držala minutaže. U sekundu točno. Hvala ti, Anita, odlično, fantastično. Evo, kolege u chatu također reagiraju, imaš puno pohvala. Ja bih također pohvalio ne samo ovo metodički oblikovan materijal koji je na digitalnim platformama bio dijeljen, već i suradnju sa Sveučilištem u Rijeci, sa različitim sastavnicama, a onda bih evo i privatizirao malo i rekao da je Odsjek za povijest umjetnosti zaista možemo potvrditi da imamo prekrasnu suradnju sa velikom većinom riječkih muzeja koji su nam otvoreni, koji nam nude svoj prostor i svoje stručnjake zapravo za praksu našim studentima. Evo, hvala i u tom smislu. Možemo nastaviti dalje. Vjerujem da će biti pitanja kada odslušamo sve priloge. Evo, pozivamo kolegicu Dunju Martić Štefan iz dinastije Cukon Martić, nasljednicu, kustosicu Arheološkog muzeja Istre. Ona će nam reći kako smo kuhali prilog uz glavno jelo. Evo, Dunja, izvoli. Dakle, dobar dan. Samo evo sekundu da se ja proširim preko cijelog ekrana. Evo, jesi upravo, jesam. Čujemo te, vidimo, možeš. Dobro, odlično. Evo, dakle, dala sam taj naslov kako smo kuhali prilog uz glavno jelo, ali zapravo ću govoriti općenito o programu Arheološkog muzeja Istre i situaciji koja je nastala od ovog vremena pred 2 godine, odnosno od proglašenja pandemije. Trebate uzeti u obzir da Arheološki muzej Istre već dugi niz godina zapravo nema muzejsku zgradu, zato što smo u procesu obnove, velike obnove muzejske zgrade koja se sada privodi kraju. Evo, mi sada selimo, upravo sada selimo, ja vam se javljam od doma jer se uredi sele u novu zgradu, ali koja je 2019. 20. a i dobar dio 20. gotovo cijele 21. godine bila okružena arheološkim lokalitetom, a sama zgrada je bila u procesu renovacije. Arheološki muzej Istre je imao brojne zapravo druge prostore u kojima se mogao prezentirati, kao što su galerija, amfiteatar, galerija, muzejsko-galerijski prostor Sveta Srca, ali i sam amfiteatar kao spomenik u skrbi Arheološkog muzeja Istre, Nezakci kao naša dislocirana zbirka, odnosno arheološki lokalitet. Pa se u toj konstelaciji zapravo dogodilo da mi smo morali zatvoriti jedine momente, jedine prostore u kojima bismo inače mogli komunicirati s publikom. Nismo u tom trenutku imali odjel marketinga, niti odjel PR-a, tako da je prezentacija na društvenim mrežama bila zapravo prebačena na nas, djelatnike muzeja, pa smo na društvenim mrežama radile ja i Tina Širec-Đodan, a sada, unazad mjesec dana, je došla i kolegica Slađana Bukovac, koja preuzima mreže sa jedne kustosko-edukativne na jednu PR
edukativnu razinu. S druge strane, u edukacijskom odjelu su djelovale muzejske pedagoginje Đulija Kodači-Terlević i Tina Širec-Đodan, gdje je zapravo Đulija Kodači-Terlević puno više radila ono što bi se nazvalo tradicionalan način, odnosno uživo u kontaktu s učenicima kada je to bilo moguće, pa mislim da je važno spomenuti njezin projekt koji je ostvarila sa učenicima budućim geodetima, s kojima je mjerila Augustov hram i uspoređivala ga sa Vitruvijevim zapisima. Kolegica Širec-Đodan je u fazi kada se već dogodila pandemija, odnosno u fazi koja je prethodila pandemiji, je već imala programe u školama, gdje je muzej dolazio školama zapravo i radio s njima sadržaje vezane uz grad Pulu, međutim kako je došla pandemija, to se moralo prebaciti na online nastavu. 2020. godine smo mi imali zapravo samo Facebook. Sada imamo Facebook, YouTube, Instagram, TikTok i Twitter. Ovdje možete vidjeti naš Linktree, možete ga slikati pa imati kontakt sa našim kontaktima. A kako je to izgledalo na jednom timelineu, to bi bilo ovako. Dakle, 2012. je tehnički postojao Facebook koji je bio tu da bi obavještavao ljude. Nakon toga smo evo u trećem mjesecu 2020. otvorili Instagram i Twitter, te nedugo, relativno nedugo zatim, na kraju 2020. YouTube. Sada je otvoren, pred godinu dana je otvoren i TikTok i ja bi ovom prilikom pozvala kolege čiji muzeji imaju ili planiraju otvoriti TikTok u suradnji s kolegicama iz Muzeja za umjetnost i obrt, bismo voljeli napraviti jednu platformu na kojoj bi muzeji mogli razmatrati zajedničke teme za TikTok s obzirom na inertnost muzeja kao institucija, jer moramo priznati da nemamo jednaku brzinu odgovora kao influenceri, i to da je zapravo TikTok jedna vrlo brza društvena mreža. Ono što nam je bio glavni proizvod u cijeloj priči je bio prilog uz glavno jelo. To je bio jedan niz dokumentaraca zapravo koji smo kolegica Tina Širec-Đodan i ja pokrenule. A pokrenule smo ga zato što je taman tamo, nisam točno sigurna, ali recimo 12.3. trebala biti otvorena izložba o životinjama i ljudima, gostujuća izložba iz Etnografskog muzeja u Zagrebu, koja nije otvorena i koja, u koju se odmah nije moglo ući. Dakle, mi smo tu večer saznali da prvo da otvorenja neće biti, a onda da se uopće u prostor neće moći ući. Zbog toga smo snimili prostor, dizajner izložbe u Puli, je snimio prostor Vjeran Juhas i rekao pa šteta da to ljudi ne vide. Kolegice iz muzeja etnografskog su se sjetile da bismo mogli psa prošetati izložbom jer su oni pozivali kućne ljubimce na izložbu. I tako je, evo ovdje možete na slici vidjeti, moj pas Mani došao posjetiti izložbu s GoPro kamerom i to su bila prva dva videa koja smo mi zapravo dali u javnost. U tom zatvorenom razdoblju. U zatvorenom razdoblju je kolegica Širec-Đodan radila niz videa edukacijskih gdje je pozivala pogotovo mlađu publiku na sudjelovanje. Ali odmah nakon što su otvoreni muzeji, u petom mjesecu za zapravo dan muzeja je Tehnički muzej Nikole Tesle pozvao da se snime videi sa vodstvima, izložbama ili stalnim postavom i u tu svrhu smo snimili prvi video. To nam se svidjelo. Onda smo snimili drugi video i onda je serijal dobio naziv Prilog uz glavno jelo. Zašto smo ga počeli raditi? Tu je možda dolazi do ovog doticaja sa publikom, ne samo mladom publikom, ali prvenstveno mladom publikom s obzirom na format. Oni su... Mi smo dobivali sa svih strana
vrlo često privatna pitanja. Pa dobro, sad ste zatvoreni, vi sada ništa ne radite, zar ne? Naravno da radimo. I zato smo počeli kuhati prilog uz glavno jelo kako bismo pokazali ljudima što se sve radi u muzeju na otvorenom planu kao izložbe, ali i na zatvorenom planu zakulisno. Recimo, imamo jako puno videa, videa je preko 63 ukupno. Imamo jako puno videa koji govore o restauraciji i konzervatorsko-restauratorskim laboratorijima i što se kod njih događa. Isto tako imamo videe sa terena, što se događalo na terenima, pogotovo vezano uz histerske urne koje su pronađene u okolici Arheološkog muzeja u dvorištu. Kako smo prilog kuhali? Kuhali smo ga pomoću vrlo nisko budžetne i relativno neprofesionalne opreme, pa su tako to bili obični privatni, odnosno službeni mobiteli. U jednom trenutku smo se uploadali na Benrog gimbal, to je jako zgodna spravica koja drži mobitel da se ne trese, a sve smo obrađivali u Da Vinci Resolve-u, koji je zapravo program za montažu koji nije amaterski, ali je besplatan, odnosno u toj svojoj općoj varijanti je besplatan i pomoću jednog tečaja se lako ufurati u to kako program radi. Zašto prilog? Kao što sam rekla, ljude je jako zanimalo, ali kako je prilog došao u ovu priču kada dotiče mlade? Naime, postoji jedna stvar koja se svima nama dogodila i koja je zapravo na neki način i vrlo tužna. Mi smo imali uvijek, kažem mi, svi muzeji, smo imali uvijek kontakt sa školama, škole su dovodile svoje učenike u muzeje i to se vrlo često dešavalo već u ranim godinama osnovnoškolskog obrazovanja u prvom, drugom razredu. I onda se odjednom dogodilo nešto što je prekinulo mogućnost učenika čiji roditelji nisu zainteresirani na jednak način za kulturu, kao što smo mi recimo zainteresirani, da oni počinju dolaziti samostalno, neovisno, odnosno drugim putem u kulturne institucije. Zapravo je vrlo slična premisa i našeg TikToka i zašto TikToka, to je da na prevaru educiramo one koji možda inače se ne bi educirali u kulturi. Dakle, kolegica Širec-Đodan se sjetila za prošli Međunarodni dan muzeja napravit poseban prilog uz glavno jelo, prilog uz glavno jelo dječji meni, o gradu Puli. U tom videu smo uključili djecu, djeca su postavljala u ofu pitanja, a zatim je Tina, odnosno mi smo odgovarali na ta pitanja vezana uz grad Pulu. Uslijedio je preko ljeta video o fratarskom otoku za cijelu obitelj, kao obiteljski ručak, to je omiljeno okupljalište i kamp za Puležane, dakle otok Veruda uz sam grad Pulu gdje lokalni zapravo idu na more. I sudjelovali smo u drugim aktivnostima poput Museum at Night. Ovdje vidite jedan screenshot iz tog prvog videa za dan grada Pule. Nastavili smo s dječjim menijem povremeno. Ovdje vidite nekoliko screenshotova. Mi smo isto poput kolegice Anite uključili našu djecu prije svega. Za njih je isto tako i najlakše dobiti privolu roditelja. Pa ovdje vidimo Tininog sina i moju kćer i cijelu ekipu sa fratarskog otoka. Taj video je postigao jako veliku gledanost zato što je pogodio lokalnu publiku u zapravo emotivno mjesto. Zašto prilog? Zašto se ovaj niz videa zove prilog uz glavno jelo? Zato što je glavno jelo naš budući muzej i nadamo se što prije biti u mogućnosti snimiti i pokazati vam
prilog, odnosno glavno jelo, odnosno naš budući stalni postav, koji planiramo za 2023. tamo negdje pred kraj godine. Osim priloga smo kuhali još puno stvari koje su se vrlo često nadovezivale na sam video, na sam prilog. Tako su išle različite online edukacije koje sam već i na početku spomenula. Uključeni smo u Ikarusov projekt, projekt koji je za Hrvatsku uključen Ikarus VAT, za koji radimo, koji pozivaju različite kulturne institucije zapravo da se, da počnu raditi ovakve vrste objava i otvore se unatoč nepoznavanju vrhunskog montiranja i sličnih stvari, otvore se zapravo na društvenim mrežama kroz video. Te na kraju još jedan projekt o kojem bih vam voljela reći dvije riječi, a to je Šareni trijem. On konkretno povezuje mlade, srednjoškolce i muzej. To su učenici latinskog jezika u nekoliko pulskih gimnazija koji su za svoje sate latinskog kod profesorice Milene Joksimović radili niz videa o starom Rimu većinom. I ona se javila meni, bismo li mi mogli napraviti neku izložbu koja bi povezala muzej i školu. I prvo se rodila ideja da napravimo online izložbu na YouTube kanalu Šareni trijem, koji je zaseban YouTube kanal. Postavili smo videe učenika, ali smo onda i one radove koje su oni napravili, poput plakata, nekih rukotvorina iz građevina, maketa, koje su radili za nastavu latinskog jezika, smo preselili u galeriju, usporedili smo ih sa predmetima, s kulturno-baštinskim predmetima iz našeg muzeja i zapravo prezentirali i jedno i drugo. I na taj način smo napravili program tamo gdje smo ga smjeli napraviti, a to je u školi, bez izlaska u muzej u koji škola nije mogla u tom trenutku doći, i zapravo napravili jednu zajedničku izložbu koja je bila između dječje izložbe i predstavljanja arheološkog materijala. Dunja, podsjećam na vrijeme. Molim? Vrijeme. Da, evo, gotova sam. Kao što se to uvijek mora reći, ne, lajkajte nas, komentirajte i pretplatite se na naš kanal. Evo, puno hvala na pažnji. Hvala ti. Obično i zovem odmah zadnje dvije sudionice u izlaganjima, kolegice Željku Jelavić, muzejsku savjetnicu, i Silviju Vrsalović, muzejsku pedagoginju iz Etnogradskog muzeja Zagreb. Žele li mladi zaista muzejske digitalne sadržaje, naslov njihovog izlaganja? Silvija će nam se obratiti prva, pa Silvija, izvoli. Dobro, evo, ne znam je li se čujemo i vidimo. Čujemo se. Dobro, ja vidim Dunjen ekran. Da, ja ga moram isključiti, ja se ispričavam, nešto mi se desi. Uspjela sam ga zaustaviti. Zapravo nema veze, jer ja neću pokretati ovoga prezentaciju. Mi smo bili malo i ovu veljaču u izvanrednim okolnostima. Muzej nije bio otvoren jer smo provodili fumigaciju drvene građe, tako da smo bili ovo malo u izvanrednim okolnostima i danas sam se javila od kuće, a od sutra se normalno otvaramo za javnost. Naše izlaganje, žele li mladi zaista muzejske digitalne sadržaje, dakle, to pitanje je ono koje nam se često nameće i koje nije vezano samo uz mlade, nego i svu potencijalnu muzejsku publiku. Žele li oni te sadržaje, ako da, kakve muzejske sadržaje oni žele i kakvih sadržaja ih zapravo mogu priući u muzej. To su pitanja koja su nekako iznikla iz naših online, a i in situ aktivnosti, osobito u posljednje dvije godine od kada djelujemo u izvanrednim uvjetima. Ja ću reći nekoliko riječi o tim aktivnostima kao uvod, a kolegica Željka Jelović predstavit će jedan program koji smo proveli baš s mladima.
naučite malo istraživanje o njihovim navikama korištenja online sadržaja. Dakle, naš online program nastao u ožujku 2020. godine, kao i većini ovdje kolega, tijekom lockdowna, kada smo osmislili online program pod nazivom Muzi s kaučem. Sadržaj programa uključivao je video radionice, pripovedaonice, priče o predmetima, preporuke za čitanje itd. Prema tom konceptu, uz razne promjene i nadopune, u skladu s povratnim informacijama korisnika, zapravo mijenjali smo ga, dakle, i trajao je 3 mjeseca. I u tom razdoblju je ostvario značajnu vidljivost i reakcije. Evo, konkretno vidljivost tih objava iz muzeja Skauča je bila 98.500 pogleda. Osim toga, koristili su se materijali u nastavi itd. I prema tome bi mogli reći da je to bio vrlo uspješan program. Mi smo ga već izlagali, zato vam ja neću ulaziti u detalje u tom programu, već za one koji su zainteresirani mogu pročitati moj tekst o tome koji je objavljen u etnološkim istraživanjima. Dovoljno vam je da na portalu znanstvenih i stručnih časopisa Hrček upišete samo Muzej s kaučem. Dakle, nakon otvaranja muzeja nastavili smo sa online aktivnostima, a upravo taj program Muzej s kaučem nas je usmjerio u njihovom daljem razvoju. Ciljevi programa su se promijenili. Dakle, dok je za vrijeme lockdowna bilo važno održati kontakt s publikom tijekom zatvaranja, pružiti zanimljive edukativne sadržaje kao svojevrsna potpora tijekom krize, nakon otvaranja ti ciljevi su se zapravo promijenili i bilo nam je bitno privući publiku natrag u muzej kako, dakle, i stvoriti novu publiku koja će nas posjetiti u muzeju. Dakle, osim nekih programa koje smo nastavili objavljivati kao Muzeju s kauča, to smo obogatili sa mnogim online programima. Pa tako smo, recimo, čak i za vrijeme ograničenja održavanja radionica u muzeju nudili i održavali radionice putem Zoom platforme. Dakle, objavljivali razne kreativne zadatke, održavali online predavanja, panele i okrugle stolove koji su bili i za stručnu, ali i za široku javnost. Nastavljamo snimati edukativne video priloge, ali više ne kao za vrijeme lockdowna, amaterski. Kao što je ovdje malo prije Dunja pokazala, nismo imali čak ni onaj držač. Improvizirali smo razne stative. Nakon toga, zapravo prilikom prijava edukativnih programa apliciramo za financijska sredstva za svrhu profesionalne videoprodukcije, tako da smo to digli na jednu višu razinu. Takav jedan primjer bih navela iz programa iz 2021. godine, koji smo prijavili kao projekt poticanja čitanja, Lav, slon i poneka ptica, kojem je glavni dio realiziran u muzeju. Međutim, jedan dio programa je i online. Dakle, učenici su istraživali muzej kroz jednu potragu sa životinjama u našem postavu izvan europskih kultura, a nakon toga su sudjelovali u pripovjedaonicama. 3 pripovjedaonice smo uspjeli profesionalno snimiti. To su pripovjedaonice u japanskoj kamishibai tradicijskoj tehnici. A recimo potragu smo izradili ovako u knjižici i tiskali kako bi zapravo se u muzeju, evo da nije sve online, ljudi mogli, obitelji ili mnoge grupe su uzimali te knjižice, mogli zapravo sudjelovati u potrazi kako zbog epidemioloških pravila se nije moglo organizirati u to vrijeme u muzeju. Trenutno u muzeju, već je i u nekim izlaganjima spomenut naš projekt Igračke djetinjstvo za uvijek, koji je dosta posjećen. Dakle,
ona i ta izložba obuhvaća i velik broj postojećih izložbi zagrebačkih muzeja i u okviru toga mi smo proveli jedan zanimljiv projekt s mladima u kojem su oni baš bili sukreatori, a ja ću ovoga predati riječ svojoj kolegici Željki Jelović da vam kaže nešto više o tom programu. Hvala ti Silvija, dobar dan, pozdravljam sve kolegice i kolege koji nas prate. Evo, ja bih podijelila s vama naše iskustvo u radu sa gimnazijalcima. Naime, mi smo za vrijeme gostujuće izložbe Muzeja suvremene umjetnosti u okviru našeg već spomenutog projekta o igračkama imali otvorenu izložbu o animiranom filmu i Zagrebačkoj školi crtanog filma. I tim povodom smo zapravo organizirale u našem muzeju radionicu stop animacije. Kao rezultat imamo na našem YouTube kanalu, što ću vam pokazati, nadam se da ću uspjeti podijeliti, dvominutni film. No, taj film, zapravo izrada tog filma i ta radionica ponukala me je da napravim jednu radionicu malo istraživačku o interesu gimnazijalaca iz Zagreba o tome kakve sadržaje online bi oni željeli vidjeti i što bi njih privuklo da kliknu na neki muzejski sadržaj. I ono što želim podijeliti s vama, to je da, dijelom je to već i u nekim izlaganjima bilo rečeno, to je da se mi, nažalost, našu ne možemo natjecati sa onima koji se profesionalno bave prezentacijom sadržaja na mreži. Meni se čini da je zapravo jedno od ključnih pitanja koje si trebamo postaviti, da li je, odnosno u kojoj mjeri i do kojih granica mi zapravo trebamo razvijati digitalne sadržaje. Je li nama zaista cilj da nam ljudi dođu u muzej, da ti mladi steknu naviku i da sudjeluju u našim aktivnostima i sukreiraju ih, ili mi zapravo njima nudimo sadržaje samo kao još jedan oblik njihove zapravo pasivne konzumacije. Pri tome mislim da treba istaknuti da i u smislu naših očekivanja i rezultata moramo biti vrlo realne, jer kao što je svima znano, financiranje muzejskih programa je na prilično niskim razinama sa prilično velikim izgledima da u budućnosti bližoj neće biti značajno bolje. A kvalitetni programi zahtijevaju i neka sredstva. Mislim da smo pokazali da se i sa niskim budžetima može napraviti zanimljivih programa. No, moje pitanje je da li je to ono čemu trebamo težiti kao nekom standardu. Nadalje, mislim da naprosto tehnološki, a i u smislu posjedovanja čitavog niza znanja i vještina, nama u muzejima nedostaje ljudi koji bi, dakle, mogli pratiti taj brzi razvoj tehnologije i novih načina prezentacije našeg programa. Ono što su već spomenule i kolegice, a što je doista veliki problem, na koji način da napravimo prihvatljivima naše programe u vremenu kada su konzumenti, odnosno korisnici, zasićeni programima u nastavi koja se odvija na mreži, gdje zapravo vidim mogućnost muzeja kao komparativnu prednost zapravo dolaska u muzej, ono što nas razlikuje od većine ponuđenih programa online. Dakle, moj statement je da digitalni sadržaj u određenoj mjeri cilj,
dovesti ljude u muzej. To je ono što možemo učiniti i što nas razlikuje od drugih. No, ono što mi se čini dosta važnim napomenuti je i to da trebamo imati u vidu zapravo, osim spomenute već ideje o potrebi određenih znanja, i to da treba voditi računa o tome tko su ljudi koji rade u muzejima. Naprimjer, ja vjerujem da sam vjerojatno i sad na ovom skupu među najstarijim sudionicima. Dakle, koje sadržaje ja konzumiram? Ja ne konzumiram sadržaje koji konzumiraju mladi. Ja sam pratiteljica digitalne arheologije Facebooka. Mladi, to je pokazalo moje istraživanje sa gimnazijalcima, Facebook uopće ne doživljavaju kao relevantan medij, kao relevantnu platformu za njih. Oni su okrenuti prije svega ovom Instagramu i TikToku. Dakle, pri kreaciji naših sadržaja treba voditi računa kako muzejski sadržaj, onaj koji želimo plasirati, sabiti u minutu ili do dvije minute, odnosno ako je to nešto što će pratiti slikovni materijal, kako to prezentirati, da bi taj omladinac ili omladinka pritisnuli dugme i pogledali naš sadržaj. Drugi sadržaj, dakle na Facebooku ili recimo Twitter je za njih također jedna mreža koja je ova skupina s kojom sam ja radila pokazala se je kao za njih neinteresantna. I u konačnici meni se postavlja pitanje da li su muzeji u Hrvatskoj koji su postavljeni na ovakav način kakav jesu i koji se financiraju na ovakav način kao što se financiraju, koliko mogu zapravo pratiti razvoj s jedne strane novih tehnologija, ali i potrebe naših mladih korisnika, a da bismo ih mi doveli u muzej, odnosno da bismo ih potaknuli da dođu u muzej, odnosno da aktivno participiraju u digitalnim sadržajima koje mi proizvodimo. Zacijelo svaka od vas koja je radila sa srednjoškolcima, na primjer, ili sa učenicima viših razreda osnovnih škola, će potvrditi da je izuzetno teško dobiti učenike izvan škole u muzej, a neke stvari ne moramo nužno raditi s njima online da bismo proizveli online sadržaj. Dakle, kako zapravo, i otvara se tu pitanje koje ja već godinama i postavljam, kako u Hrvatskoj povezati obrazovne i kulturne politike koje bi onda u suglasju dovele do toga da se neki od nama bitnih elemenata obrazovnih politika vide i u muzejima. I za kraj, nadam se da ću uspjeti podijeliti dvije minute filma Igre našeg djetinjstva. Ako mi to ne pođe za rukom, onda ćemo to napraviti tako da vam ja pošaljem link. E sad, kako da ja to napravim, samo malo. Zašto se to meni sad ne vidi? Da. Poslaću vam link. Može? A ne, čekajte, evo, možda ipak uspijem. Da li čujete zvuk hrkanja? Film ide usporeno, ali se ne čuje zvuk. Da, ja treba ići na ovaj share screen gore. Ako možete malo poglasniti, možda u tome. Znači, morate Janko, ajmo van. A ne da mi se pero.
Aj, da idemo. Aj, jedan, dva. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanaest, dvanaest, trinaest, četrnaest, petnaest. Ko se nije skrio, magarac je bio. Pik pak za mene. Pik pak za mene. Pero, vidla sam te. Daj. Pipak za Peru. Pero, žmiri. Daj. Di si Janko, ajmo van. A ne da mi se pero. Aj, da idemo. Evo dakle, zašto se to sada ne... Sad više ne vidite ovaj screen, jel' tako? Ne, ne, dobro je sve. Evo, ja bih sad samo zapravo htjela ovaj reći dakle, da se ta radionica održavala u nekoliko ciklusa u našem muzeju i kao što ste vidjeli na odjavnoj špici, voditelji su bili iskusni profesionalci koji imaju dosta radionici za sebe upravo u radu sa mladima. A kao što smo vidjeli i u prezentaciji kolegice Anite iz Prirodoslovnog muzeja u Rijeci, doza humora je uvijek bitna i jedna od naših budućih tema zapravo može biti humor u muzeju, jer mislim da se upravo humorom i na taj način može zapravo dodatno privući i korisnike naše, a onda to pak za nas, barem iz ove, da kažem, zrelije garde muzijskih pedagoginja i pedagoga, znači da moramo pratiti humor mladih, odnosno ciljanih skupina kojima se želimo obratiti. Evo, za sada toliko od mene, hvala vam na pažnji. Evo, hvala timu iz Etnografskog muzeja Zagreb. Malo jesmo prešli vrijeme, ali je bilo interesantno pogledati filmićeva. Prisjetio sam se igre Skrivača, igre Crne kraljice koje sam ja igrao kad sam bio mali, a sada već sve teže osvještavam da spadam u tu stariju generaciju koja se toga sjeća iz davnina. Možemo upaliti kamere, evo ga, možemo otvoriti raspravu. Završili smo sa ovim izlagačkim dijelom programa. Ne znam koliko još imamo vremena za raspravu. Nažalost, radno vrijeme se približava kraju pa se vidi osipanje sudionika u ovome skupu, sve nas je manje, ali vjerujem da pitanja neće manjkati za naše izlagače. Ja bih samo dodao jednu stvar. Na kolegiju muzejska pedagogija posvećujem pa čitav jedan termin, čitavo predavanje od tri školska sata u kojem prezentiram web stranicu British muzeja ili muzeja Louvre pred studentima.
A prije 10 godina su imali zadatak istraživati web sadržaje na stranicama hrvatskih muzeja i usporediti to sa muzejima u Europi, barem ovim velikim. I bili su onako dosta porazni rezultati. Nije da nije bilo, ali uglavnom su to bili sadržaji vezani uz one opće informacije kako i gdje najaviti grupu ili kako i gdje i kada doći u muzej. Ako je išta pozitivno sa ovim COVID situacijom, to je da nas je pogurala u ovo kreativne izazove i da se zaista obogati, da se zaista uvelike obogati ova ponuda digitalnih sadržaja, odnosno sadržaja, interaktivnih sadržaja koji su dostupni na internetu. Je li to pozitivno ili negativno, o tome se sada može raspravljati. Svakako ne može zamijeniti posjet muzeju i to nipošto ne želimo, ali treba na neki način zaintrigirati publiku, posjetitelje, potencijalne posjetitelje na tragu ovoga što je Željka malo prije rekla. Također ne znam da li je u očima financijera ili u kontekstu financijera i osnivača muzeja dobro da sa ovako ograničenim resursima pokazujemo ovako izvrsne rezultate ili nije dobro, da li ćemo ih naviknuti da se sve može unatoč sve većem kresanju proračuna, pa evo i o tome se može raspravljati, ali u svakom slučaju čestitam i na postignućima i na svemu onome dobrome što smo danas vidjeli, ali što smo i gledali zadnjih evo pa godinu i pol zapravo gledamo i upoznajemo primjere, dobre primjere iz prakse od skupa muzejskih pedagoga u Šibeniku, evo do danas još uvijek nismo uspjeli pokazati sve što možemo vidjeti od onog dobrog, kvalitetnog kao primjera iz prakse. Pa evo, otvaramo, ima li neko možda pitanje ili komentar na izlaganja ili na otvorena pitanja koja su potaknuta ovim izlaganjima? Možete dignuti ruku u reakcijama pa ćemo vas očitati. Evo, Dunja. Pa ja imam jedan komentar, a to je da nitko ne preispituje recimo legitimnost oglašavanja muzejskih sadržaja u novinama. Novi mediji se zovu novi mediji jednako kao što renesansa pripada novom vijeku. Teoretski da, međutim oni više nisu novi u smislu novosti i noviteta. Ako gledamo generacijski, moja generacija, ja sam 85. godište, dakle ja sam onaj popularno zvani milenijal. Mi smo, za nas se već smatra da nam je internet i društvene mreže gotovo pa materinji jezik. Svi oni koji su rođeni od 90-ih nadalje, a sad već oni imaju dobre godine, jer imaju 32 godine, oni najstariji, njima je internet materinji jezik. Oni na društvenim mrežama traže podatke, traže sadržaje, traže interakciju. I još jedna stvar je, nije bilo direktno spomenuto, međutim tu se javlja to pitanje publike i ne publike, odnosno da li je publika ona publika koja ne dolazi u muzej i da li je publika ona publika koja konzumira jako kratki sadržaj. Ja bih rekla da da, zato što vam pred 100 godina onaj kojeg arheologija nije zanimala, nije čitao o arheologiji ništa. Onaj kog danas arheologija ne zanima, on tu i tamo uhvati neki sadržaj i možda se onda i zainteresira na to putem tih kratkih objava i kratkih zapravo informacija. Hvala. Hvala, Dunja. Lana? Lana, mikrofon. Ispričam. Evo, ja se slažem s ovim komentarima kolegice Dunje i zapravo bi imala pitanje za kolegicu Željku vezano za ovo što je i iznijela digitalni sadržaj i mladi, pitanje financiranja. Zapravo, za Željku bi više bilo pitanje zbog čega su mladi više zainteresirani za Instagram i TikTok, ne za neke druge društvene mreže, da li tu ima nekih konkretnih saznanja. I ovo pitanje potrebnog budžeta za kvalitetne digitalne sadržaje, kvalitetne video sadržaje. Vidjeli smo ovdje neke stvarno izvrsne priloge koji su baš ono profesionalno isproducirani.
pogotovo od kolegice ove Anite iz Prirodoslovnog muzeja, pa ako je tu sa nama, ako može malo nam dati nekakve konkretnije podatke, kakvi su tu bili budžeti, da li ste to uspjeli izrealizirati unutar vaše muzejske kuće ili ste morali tražiti pomoć vanjskih suradnika, eto, sa te neke organizacijske strane. Dobro, pa ne znam, ko će prvi, ja ili Anita? Možete vi, Željka, pa ću ja. Dobro. Pa evo, ono što sam ja zapravo dobila kao rezultat u radu sa ovom skupinom gimnazijalaca, to je da zapravo njih zanimaju ti kratki i brzi sadržaji. Oni se ne žele zadržavati na nečemu što će zahtijevati neku veću koncentraciju vremena i njihove pažnje. I zbog toga su zapravo kazali da im je zanimljiv Instagram, jer to mogu relativno brzo, kako su oni rekli, preletiti. I mogu zapravo brzo prelaziti sa sadržaja na sadržaj. I isto tako su naveli za TikTok videe da se preferira recimo da budu zabavni, da imaju neke elemente ovoga što smo zapravo vidjeli i u tvom izlaganju, Lana, dakle te napetosti, neke, dakle, neke dramske akcije, da tako kažem, nečega što je zapravo izlaz iz onog uobičajenog i svakodnevnog što bi privuklo njihovu pažnju. Moram reći da me je osobno iznenadio komentar nekolicine mladića koji su zapravo rekli da bi bilo dobro imati, kako su oni rekli, fajterske elemente. Ne znam da li je to zahtjeva malo sad dublji pristup tome, ali oni zapravo bi željeli da se... Rekli su, pa šta se vi, muzeji, ne biste međusobno pofajtali? Ja pitam, kako to mislite? Pa ono, napadnite jedni druge, jer oni žele neku akciju koja će iznjedriti pobjednika. Iz moje perspektive starog muzejskog dinosaura, ja izlazim sa kategorijama solidarnosti i podrške. Ne. To mladi ne žele. Oni žele fight u kojem će jedan muzej izaći kao pobjednik nad drugima. Recimo, meni je to osobno bilo prilično veliko iznenađenje. Evo, za sad toliko. Evo, možda neka ideja da igre gladi organiziramo. Danko, jedan od njih je ispomenuo igre gladi. Opet pozicioniram se kao stari muzejski dinosaur. Priznajem, shoot me, I'm guilty. Nisam gledala ni jednu epizodu. Anita? Evo, što se tiče financiranja, inače ovaj naš edukativni program Otkri, istraži, Prirodoslovni muzej Rijeka, unutar kojeg je i Kućni Šašavi znanstvenik, je financiran od našeg osnivača, to jest od Primorsko-goranske županije, grada Rijeke i do ove godine ministarstva, ali sam projekt je u biti... Za njega, evo, mi nisu trebale apsolutno zaista nikakve financije. Znači, to sam snimala sa svojim mobitelom, jer u biti privatnim mobitelom, mi u muzeju nemamo službene mobitele, ko ni ostali, prepostavljam. Znači, sve je rađeno sa mojim, s mojim mobitelom na kojem i obrađujem fotografije i snimam, a materijali koje koristim, u biti nekako gledam da to budu materijali koji su lako dostupni svima, to je sve nešto što se može pronaći u kući, u školi ili u vrtiću, dakle gdje zaista pokušavamo nekako da roditelji ili odgojitelji i učitelji ne snose financijske troškove. Tako da za ovo je stvarno low budget, ali zaista. Mada sam, što se tiče snimanja, sam onda, kako je prije, zaista nisam bila neki... Nisam vrsna bila u tom snimanju, ali kako je krenula korona, onda kako su krenula ta videa koja su na početku bila zaista jako, jako jednostavna, ja vidim napredak iz videa u video. Dakle, vidim neke stvari koje bi mogla popraviti i onda nekako se pokušavam sama educirati kroz razne YouTube tutoriale, ali i kroz stručnu literaturu. Dakle, financije, evo, zaista nisu, u ovom slučaju nisu bile presudne.
Nica mi ih imala. Da, ali odlično izgleda, mislim, montaža i grafike koje imate, glazbena podloga. Evo, mislim, ono na prvu izgleda kao da je HRT dokumentarac. Evo, zato. O, hvala, hvala. To sve ali vidi radi. Se napredak. Recimo, ovi prvi videi nisu tako profesionalni. Ali isto također što se tiče tog Instagrama i TikToka, mislim da je mladima općenito, ne govorim sad za ovu jakom, za predškolarci i ranu školsku dob, mislim da, je, da su njima oni privlačni jer su kratki. To recimo kad gledam u video, pokušavam da video bude do 3 minute, čak i to previše. Znači do 2 minute je savršeno, iako je neki put mi je jako teško staviti sve što želim u te 2 minute, a opet da bi i postavila pitanje i objasnila korake i da bi bila tu i ta doza humora i da bi se nekako da bi to imalo i početak i uvod i kraj. Dakle, svi ti video materijali koje radimo inače u muzeju nekako gledamo da što su kraći su gledaniji. Što su duži, tu se već prekine. Na 2 do 3 minute se već prekida gledanje. Okay, hvala. Evo Tamara Mataja samo u chat javlja vezano uz fight što su kolegici Žejke sugerirali gimnazijalci, pogledajte hashtag curator battle na Instagramu. Curator battle je odlična stvar, odlična. Dobro. Dunja pa Bruno. Moram se Bruno. Učlaniti na Instagramu, pisat na Instagram. Eto, curator neka. Battle je bio na Twitteru. Yorkshire Museum je napravio, je zvao muzeje da sudjeluje kustose, da pokazuju svoju najodvratniju, najzanimljiviju, najovako različite najstvari. I onda su ljudi sudjelovali. Ne, mislim da je konkretno što se tiče razlike zašto su neke društvene mreže popularnije kod mlađih i kod starijih, je zato što je Facebook pisani medij. Facebook ima mogućnost postavljanja slike i videa, ali on je pisani medij. Tamo kad dođeš, očekuješ tekst. Na Instagramu je tekst, eto, da se objasni slika, a na TikToku je isključivo video. A drugo što sam htjela reći je da baš zato, baš zbog tog fajta, TikTok je odličan jer omogućava duete, dakle da paralelno stoje vaš video i video na koji odgovarate i omogućava stič, dakle da pustite neki video i onda mu se ubacite. I baš zato sam se i čula s kolegicama iz MUA i baš zato bi se volila čuti sa svima vama koji imate TikTok, zato što bismo na taj način mogli stvoriti dinamiku, ne nužno fight, možemo i pristojno, ali tu jednu dinamiku koja bi onda mogla povući i odgovore drugih, odnosno odgovore onih koji privatno rade društvene mreže. Dakle, na neki način umjetno stvoriti tu dinamiku, zato što je prirodno vrlo često ne možemo, jer jedan video vrlo vjerojatno mora proći više od vaše razine pregleda, dakle još ga neko mora vidjeti, neko ga mora odobriti, pa se na taj način možemo pripremiti na to. Hvala. Okay, hvala. Lana, ruka ti je ostala u zraku, možeš je spustiti. Dunja, Bruno? Evo, ja bih se, dobar dan svima još jedan put. Ja bih se priključio na ovaj fight i humor bi spojio. Ne bi možda bilo loše da se pofajtaju muzeji, ali što se tiče humora, ko će biti humorističniji? To bi ovako bi bio, ja mislim, jedan bi to bio izazov, evo, da povežem dvoje što je rekla gospođa Željka. A inače, interesiralo me nešto što je kolegica Jelena Robos radila za prezentaciju. To je na tragu humora, ako se ne valjala, ona imala nekakve kacige ili nešto, neke su predmeti bili iz muzeja, pa je vrlo interesantno, ona je to bila napisala, ja sam pokušavao na internetu to naći što je, pa ako bi mi neko mogao iz muzeja hrvatske povijesti, mislim da je to bio, da zapravo vidim jel ima i taj link ili nešto da mi se pošalje ako nije problem, eto. Evo, hvala kolega Bruno, samo da kažem, znači to je na našem Facebooku bilo objavljeno, ja sad ne znam na pamet točno da li je bio kraj ožujka ili početak travnja, ali mislim da je bio negdje oko početka travnja. Ako nećete moći naći, kao što ste rekli, budem vam poslati možda li link,
ili samo tu objavu, ako vam se toliko jako svidjela, hvala stvarno. Je, to je zaista bilo. Samo da kažem, nisam to samo, dakle, ja radila, dakle, nas je u uredništvu više, tako da to je baš onako jedan odličan prikaz rada zapravo i kustosa. Eto, hvala najljepša, vas molio da prem na moj mail pošaljete ili nekako svakako, evo, nadam se da ću primi. Hvala vam, unaprijed vam se zahvaljujem. Eto, hvala vam. Hvala Bruno i na prijedlogu, stvarno se može neki muzejski stand-up organizirati na podcastu MSU ovog kluba mladi, da spojimo sva izlaganja danas. Željka, vi ste se javili za riječ. Da, ja bih samo htjela napomenuti da trebamo voditi, razmišljati isto tako i o tome, ako, dakle, ciljamo na mladu skupinu naših korisnika, kako, dakle, u virtualnim svijetu, odnosno u digitalnim formatima, raditi programe za mlade osobe s invaliditetom. Mislim da tu trebamo također biti, osvijestiti o tome da zapravo možda sadržaj koji mi predstavljamo za publiku na ovakav način kako radimo, da li su oni sadržaj koje mogu konzumirati i mladi s invaliditetom. Mislim da tu trebamo svakako uključiti i kolegice iz Tiflološkog muzeja. Ja ne znam da li je sa nama iko iz muzeja. Da, evo, kolegica Željka Sušić, vi ste radili u muzeju isto tako neke digitalne video sadržaje, jeste li? Jesmo radili. Ako možeš možda podijeliti vaše iskustva, mislim sad nas je dosta ovdje, to bi sigurno bilo jako korisno. Jesmo, radili smo te neke video uretke, no međutim oni nisu, za sad je to bilo prvo i pandemija je bila i tako, i nisu rađeni po svim točno onim smjernicama u kojima bi trebalo težiti i koristiti ih pri izradi digitalnih sadržaja. Čini mi se da je to dosta kompleksna stvar i tu je onda potrebno uključiti ili neke profesionalce ili bi se opet muzejski profesionalci trebali ponovno educirati opet u jednom drugom smjeru. Naime, slušajući sve ovo, meni stalno ono ide, možda isto Željka pripadam kao i ti ovim dinosaurima, ali se vežem i na ono što se dosta govorilo na sekciji, koje su to kompetencije, vještine, Danko je nešto spomenuo, koje bi trebao imati jedan muzejski profesionalac. Ulazimo li možda u jedan drugi tok, potpuno drugi tok rada, da li postoje ta preklapanja, tako evo nekako to cijelo vrijeme razmišljam dok sam slušala ove prezentacije. Elga, ja ću se samo uključiti na kratko, pročitati komentar, vjerojatno ih i vi vidite u četu, ali možda nije zanemarivo pitanje. Ivana Dumbović iz Hrvatskog školskog muzeja pita, postavlja se pitanje hoće li nam to, rad u digitalnom svijetu, stvaranje video radionica, biti vrednovano u radu i kako. Ostatak ću preskočiti, a Silja Vrsalović kaže vezano uz fight među muzejima u SAD-u. U SAD-u su organizirali Art Olympics u kojem su se muzeji natjecali tko će bolje predstaviti što zanimljiviji muzejski predmet. Evo ga, imamo prijedloga i iskustava. Da li netko želi se nadovezati na ovo što su Željka i Željka rekla? Pa evo, ja mogu, ako smijem uzurpirati vrijeme, odgovoriti kolegici Dumbović da ona je sigurno upoznata sa našim pravilnikom za napredovanje u muzejskim zvanjima, tako da nema razloga da se i takve vrste naših radova ne vrednuju. Drugi je par rukava i za neku drugu diskusiju kako to učiniti, ali osobno ne vidim razloga zašto se ne bi takvi radovi vrednovali, a što se tiče komentara kolegice moje Silvije, ja bih se držala one, važno je sudjelovati, jer ako se počnemo u smislu vidljivosti muzejskih
sadržaja i onoga što mi radimo, svakako da bi bilo dobro organizirati nešto što bi privuklo publiku, ali ja bih svima dala ili zlatne medalje ili neka svi dobiju drvene medalje. Ali ono, važno je sudjelovati. To je samo informacija. Dobro, Kate. Katarina, mikrofon uključi. Evo me, pokušat ću i video. Htjela sam reći da što se tiče programa za osobe, htjela predstaviti, ali 7 minuta muzej koji smo prilagodili osobama s oštećenog sluha. Znači imali smo simultani prijevod na znakovni jezik i tu putem QR koda, a sa Tehnološkim muzejem smo imali i program koji nije direktno namijenjen. Znači ne može se gledati online u smislu koji pati od Alzheimerove bolesti koje smo dostavljali u domove za starije osobe putem stika. To je što se tiče ovo što je Željka spominjala, kako prilagoditi programe nekim ranjivim skupinama, ako sam dobro shvatila. Da, ali samo ću se sad ubaciti. Da, samo ću se ubaciti da ako sam ja Željku dobro shvatila, postoji dakle kako digitalni sadržaj prilagoditi osobama s invalidima, s invaliditetom, to je posebna, to je jedna posebna da. Priča, ne biju sad, da, naravno da sadržaj različiti mogu biti za ove ili one skupine, ali digitalni sadržaj prilagoditi, to je već jedna druga zahtjevnija priča. Da. Ok, hvala. Imamo li još možda pitanja ili komentara? Mm-hmm. Domaćice? Evo nas, da. Pa evo, super, hvala svima na izlaganjima, jako zanimljivim. Barem nama su bila sva izlaganja zanimljiva i bit će korisna. I moramo reći da nam je žao zbog tehničkih poteškoća na početku, žao nam je što nismo uspjeli pustiti ovu najavu za kurs i posebno nam je zapravo žao što prezentacija kolegice Katarine nije funkcionirala iz razloga što je izvrstan primjer suradnje s mladima, a osim toga nama je Tehnički muzej Nikola Tesla i pridruženi član na ovom projektu, to smo zaboravili reći. Tako da eto, žao nam je stvarno, ali poslaćemo već danas, sad nakon što završimo, linkove na njezina dva videa i na ove naše, na naše tizere, tako da pogledajte ih sami. Evo, i još jedna napomena, svi sudionici će kroz par dana dobiti digitalnu potvrdu o sudjelovanju u ovom webinaru. Mislim da je to od nas. Hvala još jednom svima. I vidimo se valjda nekom drugom prilikom. Nadamo se možda i uživo. Da. Bez tehničkih problema. Da. Eto. Hvala. Doviđenja. Hvala svima. Doviđenja. Pozdrav. Pozdrav. Doviđenja.